Prijatelji, pozdravljam vas! Da biste uzgojili krastavce sa jakim korijenovim sistemom, sa velikim brojem cvjetova i plodova, krastavcima od samog rasađivanja u vaš vrt morate osigurati dovoljno hranjivih materija. U jednom od prethodnih videa govorili smo o rasađivanju paradajza, kako i na koji način ga zaštititi od bolesti plemenjače. Na isti način možete posaditi vaše krastavce. Kopriva je bogata hranjivim tvarima i biljnim hormonima koji pomažu u poboljšavanju zdravlja biljaka, stimulaciji rasta korijena i razvoju cvjetova i plodova. Stavite nekoliko nasjeckanih listova i stabljike koprive u rupu za sadnju krastavca, pospite sa malo zemlje preko koprive i zatim posadite vašu biljku. Nakon što posadite krastavce na ovaj način, možete dodati još malo koprive oko biljke kako bi se tokom vremena oslobodilo još više hranjivih tvari. Kopriva će također pomoći u odbijanju štetnika poput lisnih uši. Krastavci su osjetljivi na hladnoću, zato ih sadite nakon što prođe opasnost od mraza. One vole sunčana mjesta i dobro drenirano tlo. Najbolje ih je saditi u proljeće, a berba počinje nakon otprilike 50 do 60 dana od sadnje. Dragi prijatelji, sada znate kako koristiti koprivu za zaštitu vaših biljaka. Nadam se da vam je ovaj sadržaj bio interesantan i da ćete isprobati u svom vrtu. Pošaljite ovaj video svim baštovanima. Hvala vam! Prijatelji, pozdravljam vas! Predstavljam vam jednu od najpopularnijih tema među vrtlarima – prihrana biljaka na potpuno prirodan i organski način. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Umjesto da ga odlažete na deponije, možete ga koristiti za gnojenje vaše bašte. Drveni pepeo je ostatak dobijen sagorijevanjem drveta. On igra jako važnu ulogu u uzgoju paradajza. Ima visok sadržaj kalijuma, fosfora, kalcijuma i magnezijuma, te pomaže u poboljšavanju plodnosti tla. Kalcijum održava vaše biljke zdravim te sprječava trulež krajeva cvjetova. Kalijum je još važniji za povećavanje prinosa biljaka. On igra čak i veću ulogu od kalcijuma u cjelokupnom zdravlju vaših paradajza, a nizak nivo kalija u vašem tlu dovodi do mrljavosti paradajza. Magnezijum je još jedan esencijalni nutrijent za održavanje listova paradajza zelenim i jakim kako bi i dalje apsorbirali sunčevu svjetlost. Žuto, obojeno i uvijeno lišće znak su da vašem tlu nedostaje magnezijuma. Drveni pepeo je dobar repelent jer prisustvo soli u pepelu odvraća puževe, lisne uši i druge štetočine. Samo pospite sušeni drveni pepeo oko baze vaših biljaka. Odbojna priroda drvenog pepela postaje neefikasna čim se pokvasi. Uvijek zapamtite, izbjegavajte nanošenje pepela na listove i stabljike paradajza kako biste spriječili neželjena oštećenja. Dodavanjem preslice povećat ćete efikasnost drvenog pepela. Preslica raste kao korov, ali ne bismo je trebali uništavati jer je jako bogata mineralima kao što su silicijum, kalijum, kalcijum, željezo, magnezijum i mangan. Ovi minerali su esencijalni za rast biljaka i poboljšavaju otpornost biljaka na stresne uvjete kao što su suša, bolesti i štetočine. Najvažnije je pravilno rukovati drvenim pepelom. Nikad nemojte stavljati vruć drveni pepeo u svoju baštu jer je opasan za vaše nježne biljke poput paradajza. Stoga ga uvijek ostavite da se potpuno ohladi prije upotrebe. Pošto je drveni pepeo rastvorljiv u vodi, trebalo bi ga potpuno osušiti prije nego što ga dodate u zemlju. Inače će isprati sve hranljive materije.
Paradajz voli pepeo zbog visokog nivoa kalijuma. Biljke, uključujući četinare i kleku, preferiraju drveni pepeo jer mogu tolerisati više alkalnosti. Ali nemojte dodavati drveni pepeo biljkama poput krompira, peršuna, borovnice i rododendrona jer one više vole blago kiselo tlo. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Krastavci vole sunčevu svjetlost, konstantnu vlagu i bogato tlo. Međutim, usjev krastavca može brzo biti uništen od strane buba krastavca ili pepelnice koja se brzo širi. Ali kada ne želite da koristite pesticide ili fungicide u svom vrtu, prevencija je ključna. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Korisne susjedne biljke mogu pomoći u tjeranju gladnih štetočina, olakšati oprašivanje ili maksimizirati prostor za plodni usjev. Postoji obilje pratećih biljaka koje pomažu krastavcima da brže rastu i ostanu otporni pred uobičajenim izazovima uzgoja. U ovom videu govorimo o 5 biljaka koje možete posaditi u blizini krastavca da bi poboljšali rast i otpornost biljaka na štetočine. Boranija je leguminoza koja može pomoći u poboljšavanju kvalitete tla jer fiksira dušik iz zraka i dodaje ga u tlo što pomaže u poboljšavanju rasta krastavca. Kukuruz ima dubok korijenov sistem koji pomaže u razbijanju tvrdog tla i poboljšava strukturu tla. Također, kukuruz može pomoći u privlačenju korisnih insekata poput bubamara i osa koje se hrane štetočinama. Celer je biljka koja može pomoći u odbijanju štetnika poput mrava, buba i štetnih crva. Također, celer može pomoći u poboljšavanju okusa i aromatičnosti krastavca. Peršun može pomoći u odbijanju štetnika poput mrava i štetnih crva. Također, peršun može pomoći u poboljšavanju rasta i okusu krastavca. Koper je biljka koja može pomoći u odbijanju štetnika poput puževa i crvenog pauka. Također, kopar može poboljšati okus i aromu krastavca. Važno je napomenuti da neke biljke kao što su paradajz i krompir ne sadite u blizini krastavca jer mogu biti osjetljive na iste bolesti i štetočine kao i krastavci. Prijatelji, nadam se da vam se svidio ovaj video i da ste naučili nešto novo o krastavcima. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ih ostavite u komentarima ispod. Podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Vidimo se u sljedećem videu. Prijatelji, pozdravljam vas! Bez obzira koliko godina se bavim baštovanstvom, uvijek mi je uzbudljivo kada sjeme klija i kada gledam kako rasada raste. Ako ste novi u uzgoju paprike, moram vas upozoriti da faza sadnje može biti teška. Ove mlade biljčice imaju specifične potrebe za svjetlom, gnojivom, vodom i presađivanjem kako bi dobro rasli i dali mnogo plodova. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Kako bi biljke bile bujne, lijepih listova, a kasnije sa mnogo cvjetova i plodova, biljke se moraju prihranjivati. Mi ćemo to odraditi na jedan potpuno prirodan način. Potrebna vam je 1 kašika suvog kvasca i 1 kašika sode bikarbone. Sve to izmiješajte sa 1 litrom tople vode. Ovaj rastvor ostavite da odstoji 2 sata, razblažite sa 10 litara vode i zalijte vaše biljke. Kvasac sadrži vitamin B, minerale i druge sastojke koji dosta prijaju našim biljkama. Dodavanjem kvasca u zemlju značajno se povećava sadržaj azota i fosfora, biljke bolje rastu i jača im se korijenov sistem.
Soda bikarbona spriječit će oboljenje korijena i napad gljivičnih oboljenja kod biljaka. I kao što sam već rekla, ovu mješavinu razmutite sa 10 litara vode. Ovaj sastav poboljšat će rast biljaka, povećat će otpornost na bolesti, suše, hladnoću i druge štetne uticaje, a povećat će imunitet vaših biljaka. Ovim rastvorom zalijte biljke 2 do 3 puta mjesečno. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam! Prijatelji, pozdravljam vas! Paprike vole sunčevu svjetlost, konstantnu vlagu i bogato tlo. Međutim, usjev paprike može brzo biti uništen od strane gljivičnih infekcija, lisnih uši i drugih štetočina. Ako ne želite da koristite u vašem vrtu pesticide ili fungicide, prevencija je ključna. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Postoji nekoliko biljaka koje se mogu posaditi pored paprike radi poboljšavanja rasta, zaštite od štetočina i poboljšavanja okusa. U ovom videu govorimo o nekoliko. Bosiljak ima prirodna ulja koja odbijaju lisne uši i druge štetne insekte, a također može pomoći u sprječavanju gljivičnih infekcija. Bosiljak ujedno i poboljšava okus paprike. Peršun također ima prirodna pesticidna svojstva i može pomoći u sprječavanju širenja lisnih uši. Također sadrži minerale koji poboljšavaju rast paprike. Mrkva može pomoći u zaštiti paprike od štetnika kao što je gusjenica. Također poboljšava kvalitetu tla i može poboljšati rast paprike. Crni grah pomaže u sprječavanju širenja korova oko paprike, a također poboljšava kvalitetu tla i može poboljšati rast paprike. Neven pomaže u odbijanju štetočina i parazita i poboljšava kvalitetu tla. Neven zbog svojih prirodnih antifungalnih svojstava pomaže u sprječavanju plijesni na lišću paprike. Ruzmarin je prirodni insekticid i fungicid, a također pomaže u poboljšavanju kvaliteta tla oko paprike. Osim ovih biljaka postoji još mnogo drugih koje se mogu posaditi uz papriku kako bi se poboljšala njezina otpornost na bolesti i štetočine. Važno je zapamtiti da svaka biljka ima svoje jedinstvene prednosti i da je kombinacija različitih biljaka najbolji način da osigurate zdravlje vašeg vrta. Isto tako, važno je da izbjegavate sadnju biljaka koji su osjetljive na iste bolesti kao i paprika, kao što je paradajz, kako bi se izbjegla mogućnost prenošenja bolesti. Prijatelji, nadam se da vam se svidio ovaj video i da ste naučili nešto novo o paprikama. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ih ostavite u komentarima ispod. Podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Vidimo se u sljedećem videu.
Prijatelji, pozdravljam vas! U ovom videu pogledajte koji korak morate napraviti da biste pripremili tlo za uspješan uzgoj paprike. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Na ovaj način pružit ćete biljkama hranjive tvari važne za njihov rast i razvoj. Osigurat ćete im dovoljno kalija, kalcija i magnezijuma. Dat ćete biljkama potrebnu energiju sa potpuno 2 prirodna praha bez kupovine skupih i nezdravih hemijskih preparata. Pomiješajte 1 kg drvenog pepela sa 1 supenom kašikom sode bikarbone. Iskopajte rupu, pospite ovu mješavinu i posadite biljku. Ovo je jako važan korak za veliku berbu plodova, ali pazite da ne pretjerate u doziranju da ne biste oštetili korijen. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas! Gljivične bolesti koje se prenose zemljom mogu biti glavni problem paradajza. Rana plemenjača može zaraziti lišće i plodove paradajza. U današnjem videu pokazat ću vam kako možete spriječiti razvoj plemenjače paradajza. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Sigurno ste čuli da je kopriva korisna biljka koja se može koristiti na razne načine. Jedan od načina na koji se kopriva može iskoristiti u vrtu je korištenje njezinih hranjivih tvari i svojstava protiv raznih bolesti i štetočina. U ovom slučaju kopriva se koristi za zaštitu paradajza od plemenjače, jedne od najčešćih bolesti paradajza. Zakopavanje koprive prije sadnje paradajza je vrlo jednostavan postupak koji ne zahtijeva puno vremena ili truda. Možete koristiti svježu ili suhu koprivu. Ako koristite suhu koprivu, potopite je u vodu prije nego što je stavite u rupu. Prije sadnje paradajza iskopajte rupu za svaku sadnicu. Rupa bi trebala biti dovoljno duboka da može stati nekoliko svježih ili suhih listova koprive u nju. Nakon što ste stavili koprivu u rupu, pokrijte ju zemljom. Svaku rupu dobro zalijte vodom i nakon toga posadite svoje sadnice. Lagano pritisnite zemlju oko sadnice kako biste je učvrstili. Zatim ponovo zalijte vodom. Kopriva će tokom zalijevanja otpustiti hranjive tvari u zemlju, što će pomoći vašim biljkama da se brže razvijaju. Tokom razgradnje kopriva će otpustiti hranjive tvari u tlo, što će poboljšati kvalitetu tla i potaknuti rast korijena paradajza. Osim toga, kopriva sadrži tvari koje su neprijateljske prema štetočinama kao što je plemenjača. Zakopavanjem koprive u zemlju prije sadnje paradajza uspješno ćete spriječiti razvoj plemenjače na vašim biljkama. Dragi prijatelji, nadam se da vam se svidio ovaj video i da ste naučili nešto novo o paradajzu. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ih ostavite u komentarima ispod. Podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Poznato je da su tikvice zapanjujuće produktivne, ali postoje neke zamke kao što su loše oprašivanje i štetočine koje treba izbjegavati ako želite imati veliku i plodnu žetvu. U ovom videu podijelit ću sa vama nekoliko savjeta i trikova za izbjegavanje uobičajenih problema. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Tikvice ne treba sijati na temperaturama koje su manje od 14 stepeni Celzijusa. Ispod 12 stepeni rast tikvice se stopira.
Za klijanje i nicanje optimalne temperature su oko 18 stepeni, a za rast i razvoj od 22 do 28 uz brigu za dovoljno vlage i redovno zalijevanje. U odgovarajućim uslovima tikvica nikne za 3 do 4 dana. Za gajenje povrtarske tikvice proljećno sijanje je od kraja aprila do kraja maja. Vrste koje su žbunaste siju se na razmaku 120 puta 80 cm i to u kućice po 3 sjemenke na dubini od 3 do 4 cm. Za brže klijanje držite sjemenke 1 dan u mlakoj vodi prije sjetve. Usjev tikvice treba prvi put okopati onda kada biljke razviju svoj prvi stalni list. Tokom okopavanja oko biljaka nagrnite vlažnu i rastresitu zemlju. Tako se podstiče rast adventnih korijenova. Okopavanjem se rješava korov i nanosite potrebno gnojivo dok tlo obogaćujete vazduhom. Obilno zalijevanje u vrijeme donošenja plodova je na 5 do 7 dana. Povremeno očistite stabljike tikvice od suvih listova. Tikvice nepravilnog oblika su rezultat neadekvatne vode ili viška ili čak manjka gnojidbe. Da biste to izbjegli, odaberite lokaciju sa punim suncem, zaklonom od vjetra za dobro oprašivanje i tlom koje je vlažno i dobro drenirano. Tikva također daje plodove ako je dobro hranjena. Pomiješajte odležani staljnjak ili kompost u tlo prije sadnje. Nakon sadnje dobro zalijte. Na vrh zemlje dodajte sloj malča kako bi se zadržala vlaga u zemljištu. Loše oprašivanje pčelama može biti problem. Cvjetovi tikve neće dati plodove ili će dati male plodove ako se ne oprašuju. Većina biljaka tikve proizvodi muške, oni se prvi pojavljuju na dugim tankim peteljkama, i ženske cvjetove, oni iza sebe imaju nezreo plod. Za plod, polen s muških cvjetova moraju pčele ili baštovani prenijeti na ženske cvjetove. Ženske cvjetove oprašite ručno, vatom ili dodajte biljke koje privlače pčele u blizini tikve. Dragi prijatelji, nadam se da ste naučili nešto novo. Podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam! Prijatelji, pozdravljam vas.
Prihranjivanje biljaka može povećati njihovu produktivnost i prinose. Dostupnost dovoljnih količina hranjivih tvari biljkama omogućava optimalan rast, cvjetanje i razvoj plodova. U ovom videu pokazat ću vam kako i na koji način možete prihraniti vaše biljke na potpuno prirodan i organski način. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Biljke rastu i uzimaju hranjive tvari iz tla. Ukoliko tlo nije bogato određenim hranjivim tvarima potrebnim za rast i razvoj biljaka, one će pokazivati znakove nedostatka i njihov rast će biti ograničen. Prihranjivanje se koristi kako bi se nadoknadile ili poboljšale hranjive tvari u tlu. Ova prihrana povećat će sadržaj azota i fosfora u zemlji, spriječit će oboljenje korijena i napad gljivičnih bolesti. Izmiješajte 1 supenu kašiku sode bikarbone i 1 supenu kašiku suvog kvasca. Dodajte 500 ml hladne vode. Ovu mješavinu razrijedite sa 10 litara hladne vode i odmah zalijte vaše biljke. Ovu mješavinu možete koristiti svakih 15 dana. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima baštovanima kako bi i oni vidjeli ovu organsku prihranu. Hvala vam. Prijatelji, pozdravljam vas. Danas ćemo vam predstaviti jedan od najefikasnijih prirodnih insekticida koji će vam pomoći u borbi protiv krompirove zlatice i biljnih uši. Zaboravite na hemijske proizvode koji mogu biti štetni za vaše biljke i okolinu, a ova prirodna metoda je sigurna i efikasna. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Da biste napravili ovaj prirodni insekticid, treba će vam nekoliko jednostavnih sastojaka koje sigurno već imate kod kuće. Evo šta vam je potrebno. 1 češanj češnjaka, crvena paprika u prahu, sapun za suđe, voda. Pripremite insekticid na brz i jednostavan način. Prvo sitno isjeckajte 1 češanj češnjaka, zatim ga stavite u posudu sa 2 šolje vode. Pustite da se češnjak natapa u vodi oko 24 sata kako bi se stvorio jak miris. Nakon toga procijedite tečnost u drugu posudu i dodajte 1 kašičicu crvene paprike u prahu i 1 kašičicu tečnog sapuna za suđe. Promućkajte sve sastojke dok se dobro ne sjedine. Sada kad ste napravili svoj prirodni insekticid, vrijeme je za njegovu primjenu. Preporučujem da insekticid nanosite u ranim jutarnjim ili kasnim večernjim satima kada su štetnici najaktivniji. Koristite raspršivač ili prskalicu za ravnomjernu distribuciju insekticida po listovima i stabljikama biljaka. Pazite da ravnomjerno prekrijete sve dijelove biljaka. Nakon nekoliko dana primijetit ćete značajno smanjenje broja krompirove zlatice i biljnih uši na vašim biljkama. Ponovite tretman jednom nedeljno kako biste održali insekte pod kontrolom. Ovaj prirodni insekticid također ima i preventivno dejstvo. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam.
Prijatelji, pozdravljam vas. Dobrodošli natrag na naš YouTube kanal posvećen biljkama i baštovanstvu. Danas ćemo vam otkriti jedan tajni sastojak koji može transformisati vaše biljke. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Lan je biljka koja je poznata po svojim mnogobrojnim zdravstvenim i prehrambenim koristima, ali da li ste znali da također može biti izuzetno korisna za vaše biljke? Prihrana biljaka sa lanom može donijeti mnoge prednosti, uključujući poboljšanu otpornost na bolesti, povećano cvjetanje i obilnije plodove. Evo nekoliko savjeta kako iskoristiti ovaj čudesan sastojak u vašem vrtu. Laneno ulje je bogato omega-3 masnim kiselinama i hranjivim materijama koji su od vitalnog značaja za rast biljaka. Možete ga koristiti kao dodatak za zalivanje biljaka ili ga jednostavno poprskati po lišću. Ovo će vam pomoći u jačanju biljaka i podstaći njihov zdrav rast. Laneno sjeme se može koristiti kao prirodno đubrivo za biljke. Zameljite sjeme u prah, pomiješajte ga sa zemljom prije sadnje ili ga jednostavno pospite po površini zemlje oko biljaka. Ovo će obezbijediti vašim biljkama esencijalne hranjive materije i poboljšati plodnost zemlje. Laneno ulje također ima svojstva insekticida. Pomiješajte laneno ulje sa vodom i malo organskog deterdženta za sudove i koristite ovu smjesu kao sprej protiv štetnih insekata. Ovaj prirodni insekticid će pomoći u zaštiti biljaka od štetočina, a istovremeno će biti siguran za okolinu. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Jedna od obaveznih mjera u proizvodnji paradajza je redovno zakidanje zaperaka, a riječ je o mjeri koja ima značajnu ulogu kada je u pitanju kvalitet plodova kao i zdravstveno stanje same biljke. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Nakon što smo pokošenom travom malčirali zemlju, važno je da sada odradimo jako važan korak u uzgoju paradajza. Zaperci, mali izdanci koji se pojavljuju na mjestu odvajanja lista od stabljike, tako reći u pazuhu listova, slikovito rečeno to su grane glavne stabljike koje mogu da narastu do u nedogled i mogu potpuno preuzeti primat nad centralnom stabljikom. Zaperke je najbolje zakidati tek kada se pojave, dok su još uvijek mali i nisu osnovnoj grani iscrpili mnogo hrane. Zaperci vrlo brzo i konstantno rastu. Ukoliko se ne uklanjaju od stabljike paradajza, naprave žbun sa mnogo malih grana od kojih svaka ima svoje plodove, ali ti plodovi su veoma sitni. Zakidanje zaperaka poboljšava proizvodnju plodova jer se uklanja potencijalno dodatni rast koji odvraća energiju od razvoja plodova. Na ovaj način se energija preusmjerava nazad na plodove i smanjuje njihovo zasjenjavanje, što će da pomogne da plodovi brže sazrijevaju. Ova mjera također pomaže da bude bolji protok vazduha, što smanjuje vlažnost i ubrzava sušenje listova. Ovo suvo okruženje smanjuje mogućnost razvoja gljivičnih i drugih infekcija. Ako zaperke ne uklanjate, tako nabujala biljka sklona je zarazama, prije svega plemenjači, truleži ili insektima. Najbolji prijedlog je da se kod jedne biljke uklone baš svi zaperci tokom cijele sezone gajenja, mada je to nekad i neizvodljivo. Ukoliko obavite ovu mjeru pravilno, vaša biljka će postati jako zdrava i rodna, a plodovi ukusni i sočni. Ovako gajeni paradajz trebalo bi redovno zalijevati, prihranjivati, štititi od bolesti, što će doprinijeti dobrom rodu, kvalitetnim i krupnim zdravim plodovima. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome.
Prijatelji, pozdravljam vas. U baštama se često susrećemo s neželjenim gostima poput mrava. Ovi maleni insekti mogu nanijeti štetu na biljkama, uništiti plodove i uznemiravati ravnotežu u vrtu. Srećom, postoji prirodna metoda koja vam može pomoći da se riješite ovog problema. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Prirodni način da se riješite mrava u vašem vrtu je korištenje određenih materijala i sastojaka koji odbijaju mrave. Jedan takav sastojak je limunova kora. Limun je citrusno voće poznato po svom osvježavajućem mirisu, kiselom okusu, a upravo taj miris može biti iznimno učinkovit u odbijanju mrava. Limunove kore se mogu iskoristiti na jednostavan način kako bismo stvorili barijeru koju mravi izbjegavaju. Skupljanje korice limuna može biti vrlo jednostavan proces. Nakon što iscijedite limun za sok ili ga koristite u kuhanju, možete sačuvati korice i iskoristiti ih u vrtu. Kada imate dovoljno korica, rasporedite ih po području vrta koje želite zaštititi od mrava. Možete ih ostaviti na površini tla ili ih lagano utisnuti u zemlju oko biljaka. Kada se korice limuna polako raspadaju, otpuštaju snažan miris koji mravi ne podnose. Miris limunove kore stvara neugodnu barijeru za mrave, zbog čega će se odlučiti za druge puteve i područja. Ova prirodna metoda može biti vrlo djelotvorna u odbijanju mrava iz vašeg vrta. Možete koristiti i esencijalna ulja poput ulja paprene metvice, lavande ili eukaliptusa. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Pesticidi su prva stvar za kojom potežemo kada je uređenje bašte u pitanju. Svima nam je poznato da pesticidi nisu baš najzdraviji izbor, pa zato pogledajte u ovom videu prirodnu metodu pomoću koje se možete riješiti biljnih, vaših i drugih insekata, a ujedno možete i povećati rodnost vaših biljaka. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Da biste suzbili štetočine, soda bikarbone je 100 puta efikasnija i bolja od pesticida. Izmiješajte kašičicu sode bikarbone, 1/3 šoljice maslinovog ulja i 1 šoljicu vode. Dobro izmiješajte ovu kombinaciju tako da se soda bikarbona dobro rastvori, zatim stavite sve u raspršivač i isprskajte biljke. Ako se borite sa gljivičnim bolestima biljke, prskajte ih ovim rastvorom svaka 2 dana dok se biljka ne izliječi. Možete ovaj sprej koristiti na povrtlarskim kulturama, ružama, na vinovoj lozi i grožđu. Da biste biljkama obezbijedili dovoljno mikro i makronutrijenata kako biste podstakli njihovo cvjetanje i obilno rađanje plodova, u 2 decilitra mlijeka umiješajte 1 supenu kašiku sode bikarbone i sve to izmiješajte sa 5 litara vode. Ovom tekućinom možete zaliti biljke svakih 15 dana ili ih prskati po listu. Ako vršite prskanje biljaka, tretirajte biljke rano ujutro ili kasno navečer. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam. Prijatelji, pozdravljam vas. Šargarepa može biti teška za uzgoj. Ako je vaša šargarepa deformisana ili zakržljala, postoje 3 vjerovatna uzroka: kamenito tlo, nedovoljno prostora između biljaka i nedovoljno vode. Šargarepa je žedna biljka i potrebna joj je česta redovna voda, posebno kada su sadnice male. A da li šišati lišće šargarepe, poslušajte u ovom videu. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Šargarepa ili mrkva se uzgaja zbog zadebljanog korijena.
Zadebljavanje korijena započinje kada se razvije oko 70% lisne mase, a tehnološka zrelost za vađenje nastupa kada počnu žutjeti vrhovi lišća, naročito donjeg. Tada završava proces nakupljanja asimilata u korijenu. Korijen je najbogatiji šećerima i beta-karotenom te je najboljeg ukusa. Dakle, da bi korijen uopšte počeo debljati, lisna rozeta mora biti dovoljno razvijena. Šišanjem lišća prije početka zadebljavanja korijena isto će se dogoditi, počet će kasnije. Time se produžuje vremensko razdoblje tokom kojeg korijen zadebljava i korijen ostaje sitniji. Isto se događa i ako se lišće šiša u drugom dijelu vegetacije kad je korijen već određene debljine. Šišanjem se uklanja lišće u kojem se procesom fotosinteze stvaraju spojevi koji se iz lišća šalju u korijen, odnosno ako nema lišća, nema ni kvalitetnog zadebljanog korijena. Dragi prijatelji, napišite nam u komentaru vaša iskustva, a podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome.
Prijatelji, pozdravljam vas! U ovom videu pogledajte jednu organsku prihranu koja će biti jako korisna za vaše biljke. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Ovom prihranom ubrzat ćete rast, poboljšat ćete razvoj korijena, poboljšati mikrofloru tla, povećati plodnost tla, učiniti vaše biljke zdravim, a lišće zelenim i otpornim na mnoge bolesti. Ovom prihranom daćete biljkama dušik, fosfor, kalijum i dosta magnezijuma. Za pripremu đubriva trebat će vam zobene pahuljice. Jednu čašu ovsenih pahuljica pomiješajte sa 500 ml vode. Ostavite da ostoji 3 dana. Zatim sve razrijedite sa 10 litara vode i zalijte vaše biljke. Ovu prihranu sipajte pod korijen biljke svakih 15 dana. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas! Iako na internetu možemo čuti mnoge lažne informacije, zablude i mitove, ipak važno je da napomenemo da je kvasac naučno dokazan kao jako korisno sredstvo u vrtlarstvu. Zato u ovom videu govorimo upravo o kvascu. U našoj kulturi kvasac je uglavnom poznat proizvođačima kruha, krofni, proizvođačima piva i vina te onima koji proizvode žestoka alkoholna pića. Kvasac je prepun vitamina B, C i D, peptida, aminokiselina i raznih drugih mikroelemenata. Osim što dobijaju hranljive tvari, biljke imaju korist od stanica kvasca koje koloniziraju korijenje što nudi zaštitu od štetnih organizama. Kvasac dobro reaguje u toploj vodi, zato u 1 litri vode pomiješajte 1 supenu kašiku kvasca. Ostavite da ostoji nekoliko sati, zatim razmutite u 10 litara vode. Kvasac sadrži hormone auksin i zeatin koji pomaže diobu i rast stanica, povećava bujnost vašeg povrća te pomaže lišću da se uzdiže prema suncu što je posebno važno jer je u suština u fotosintezi. Gnojivo na bazi kvasca može se koristiti za čitave bašte i za sobne biljke, ali se pokazao jako djelotvoran na paradajzu, krastavcima, jagodama. Ovu prihranu možete koristiti svakih 15 dana. Dragi prijatelji, napišite nam u komentaru vaša iskustva, a podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju! Prijatelji, pozdravljam vas! Sigurna sam da ćete od danas, nakon ovog videa, ovo dodavati svim svojim biljkama.
Zato obratite pažnju na svaki savjet, svaku tehniku i svaki korak po korak, jer će od danas sve vaše biljke cvjetati i ubrzano rasti, a i primiti sve potrebne hranjive materije. Ali prvo pritisnite like i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijedan savjet. Pa idemo na video. Ako uzgajate povrće ili cvijeće, hitno vam treba đubrivo, ali ne želite da trošite novac na skupa đubriva. Sigurna sam da ćete od danas početi da dodajete ljuske oraha svim svojim biljkama. Tako je, ukratko, ljuska oraha je odlično organsko đubrivo jer sadrži aminokiseline, proteine, tanine, vitamine i minerale. Danas ćete naučiti kako da ljuske oraha koristite za prihranu vaših biljaka. Zato ostanite do kraja videa kako ne biste propustili nijedan ovaj savjet. Ovaj savjet će vam uglavnom pomoći da vaše biljke procvjetaju, aktiviraju rast i razvoj plodova, a najbolje je što će biti potpuno organski. Napunite teglu od 2,5 kg ljuskama oraha i prelijte toplom vodom. Ostavite na suncu 5 dana. Minerale koje želimo i koji su potrebni svim našim biljkama preći će sva u tu vodu. Sada je u koncentrisanoj formi. Nećemo ovako je koristiti, već ćemo je razblažiti. Dakle, koristit ćemo jedan dio našeg koncentrisanog oraha i 2 dijela hladne vode. Vodu obavezno dobro ohladite. Ono što preostane možete ostaviti u frižider do 30 dana. Ovu tekućinu možete koristiti svakih 15 dana. Na ovaj način vaše biljke će biti prelijepe sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista sa puno hranljivih tvari spremne za cvjetanje i rast. A imajući na umu da djeluje na sve biljke, uključujući kaktuse, sukulente, geranijum, ruže, paradajz, paprike, krastavce, tikvice i ostale povrtne kulture, zaista djeluje i na sve biljke bez izuzetka. Dragi prijatelji, podijelit ću sa vama još jedan savjet koji možda niste znali. Ljuske oraha mogu se koristiti čak i za sadnju orhideja, ali se u ovom slučaju ili dosta snažno zgniječe do veličine komada od 0,5 do 1 cm ili se stavljaju sa izbočenjem na vrhu. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam! Prijatelji, pozdravljam vas! U baštama se često susrećemo s neželjenim gostima poput mrava. Ovi maleni insekti mogu nanijeti štetu na biljkama, uništiti plodove i uznemiravati ravnotežu u vrtu. Srećom, postoji prirodna metoda koja vam može pomoći da se riješite ovog problema. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Ovim profesionalnim preparatom izliječit ćete drveće od mrava i lisnih uši i to po starom narodnom lijeku na mnogo sigurniji način bez upotrebe skupih i nezdravih hemikalija. Zato napravite ovaj izvrstan repelent. Ovi proizvodi nisu štetni za usjeve, a velikom snagom odbijaju štetne insekte. Za većinu životinja i insekata, uključujući mrave, cimet, klinčić i limun su nevjerovatno iritantni, posebno na čulne organe kao što su oči ili nos. Iritiraju čulne organe mrava i tjeraju ih da napusti to područje. Potrebna vam je 1 kašika klinčića, ja sam koristila mljevenik, 1 kašika cimeta, korica od 1 limuna, pola litre vode. Sve to izblendajte i razrijedite sa još 1 litrom vode. Nanesite gust sloj oko stabla. Drveće treba premazivati nekoliko puta tokom cijele sezone. Borba protiv lisnih uši je neophodna mjera. Ako ovi insekti nestanu na biljkama, mravi će se također preseliti u povoljnija područja.
Ovim sredstvom možete išpricati vaše voćke, ali koncentrat razmutite sa 5 litara vode. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa. Prijatelji, pozdravljam vas. Sigurna sam da ćete od danas, nakon ovog videa, ovo dodavati svim svojim biljkama. Zato obratite pažnju na svaki savjet, svaku tehniku i svaki korak po korak, jer će od danas sve vaše biljke cvjetati i ubrzano rasti, a i primiti sve potrebne hranjive materije. Ali prvo, pritisnite like i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijedan savjet. Pa idemo na video. Ako uzgajate povrće ili cvijeće, hitno vam treba đubrivo, ali ne želite da trošite novac na skupa đubriva. Sigurna sam da ćete od danas početi da dodajete ovu prihranu vašim biljkama, jer će ona uskoro postati nezamisliva u organskom uzgoju cvijeća, povrća, voća i začinskog bilja. Tako je, ukratko, jako je efikasno za sve naše biljke. Zato ostanite do kraja videa kako ne biste propustili ovaj savjet. Potrebna vam je jedna supena kašika suvog kvasca. Korica od jednog limuna. Ovaj savjet će vam pomoći da vaše biljke procvjetaju i aktiviraju rast i razvoj plodova, a najbolje je što će biti potpuno organski. Sve prelijte sa 200 ml tople vode i dodajte 1 lovorov list. Poklopite i ostavite da odstoji 2 sata. Svojstva koja želimo i koja su potrebna našim biljkama preći će sva u ovu vodu. Sada je u koncentrisanoj formi. Nećemo je koristiti kao ovakvu, nego ćemo je razblažiti. Dakle, razblažit ćemo ovu količinu koncentrata sa 10 litara vode. Sa ovom tekućinom možete zalijevati vaše biljke svakih 15 dana, a možete ih i prskati po listovima i plodovima. Najbolje je to činiti ujutro rano ili navečer kasno. Na ovaj način će sve vaše biljke biti prelijepe, sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista pune hranjivih tvari, spremne za cvjetanje i rast. A imajući na umu da radi za sve biljke, uključujući kaktuse i sukulente, geranijum, ruže, paradajz, papriku, krastavac, tikvice, boranije i ostale povrtlarske kulture, zaista djeluje za sve biljke bez izuzetka. Dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi i ne zaboravite se pretplatiti ovdje na kanalu i uključiti sva obavještenja. Ovo je kanal koji uvijek smisli nešto novo za sve vaše biljke. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Danas vam donosim jednu super tehniku za oporavak biljaka od bolesti, ali i za cvjetanje i veliku berbu plodova. Zato ostanite do kraja videa da naučite nešto novo. Ali prvo lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi na kanalu, pretplatite se da ne propustite nijedan savjet. Pa idemo na video. Dakle, prijatelji moji, savjet i tehniku koju želim da vam danas prenesem tiče se vas koji želite da saznate kako da oporavite biljke koje se suše, stagniraju ili su oboljele. Ali ne očajavajte, jer danas ćete naučiti mnoge savjete i organsko gnojivo kako bi vaše povrće bilo zdravo i to na najbolji način koji postoji, na organski način. Zato obratite pažnju na svaki savjet i na svaku tehniku koju vam donosim u ovom videu. Ako cvjetovi venu, listovi žute i opadaju, najvjerovatnije ćete izgubiti biljku ako je odmah ne prihranite. Dakle, ovo organsko gnojivo ovdje bogato je azotom, fosforom, kalijumom, magnezijumom, borom, ali i ovo organsko đubrivo ima mnogo hranjivih sastojaka potrebnih za vaše biljke.
Soda bikarbona u kombinaciji sa cimetom u prahu ima mnogo hranjivih sastojaka za cvjetanje, aktiviranje rasta, održavanje zdravog korijena svih vaših biljaka. A kako ćemo ga koristiti? Vrlo je jednostavno. Prvo će vam trebati 1 kašika sode bikarbone i 1 kašika cimeta. Cimet je bogat azotom, fosforom, kalijumom, magnezijumom, borom, a najbolje od svega uplašit će puževe i mrave koji ne podnose miris ovog začina. Dakle, nakon što ste sjedinili ova 2 sastojka, dodajte 1 litru tople vode. Svojstva koja želimo i koja su potrebna našim biljkama preći će sva u ovu vodu. Sada je u koncentrisanoj formi. Nećemo je ovako koristiti, već ćemo je razblažiti. Dakle, koristit ćemo jedan dio našeg koncentrisanog cimeta, otopine i 5 litara vode. Vodu obavezno dobro ohladite. Ono što preostane možete ostaviti u frižideru do 30 dana. Ovu mješavinu možete koristiti svakih 15 dana, nema problema. I na taj način će sve vaše biljke biti prelijepe sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista pune hranjivih tvari, spremne za cvjetanje i rast. A imajući na umu da djeluje na sve biljke, uključujući antorijum, kaktuse i sukulente, geranijum, pustinsku ružu, paradajz, paprike, krastavac, lubenice, dinje, zaista djeluje za sve biljke bez izuzetaka. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Sigurna sam da ćete od danas, nakon ovog videa, ovo dodavati svim svojim biljkama jer je jednostavno i lako. Zato obratite pažnju na svaki savjet, svaku tehniku i svaki korak po korak, jer će od danas sve vaše biljke cvjetati, ubrzano rasti i primiti sve potrebne hranjive materije. Ali prvo pritisnite like i podijelite ovaj video sa što više ljudi. A za vas koji ste novi, prijavite se na kanal kako ne biste propustili nijedan savjet. Pa idemo na video. Ako uzgajate povrće ili cvijeće, hitno vam treba đubrivo, ali ne želite da trošite novac na skupa đubriva, sigurna sam da ćete od danas početi ovo da dodajete svim vašim biljkama. Ako je vašim biljkama potreban dušik, fosfor, kalij te mikronutrijenti poput kalcija, magnezija i željeza, ova začinska biljka sadrži tvari koje su esencijalne za rast i razvoj biljaka. Kada koristite čaj od nane kao prihranu, biljke će dobiti dodatni izvor ovih hranjivih tvari koje mogu poboljšati njihovu vitalnost i produktivnost. Ali ako imate domaći organski uzgojenu biljku nane, dovoljno je da usitnite listove i pospete oko korijena biljaka. Zalijte biljke, a one će preko korijena primiti sve hranjive tvari potrebne za zdrav rast. Ujedno, miris nane otjerat će štetnike iz vašeg vrta. Ova biljka poboljšava strukturu tla, zadržava vlagu i osigurava hranjive tvari biljkama. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. I ne zaboravite nam ostaviti like ili srce u komentaru. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Danas vam donosim jednu super tehniku za oporavak biljaka od bolesti, ali i za cvjetanje i veliku berbu plodova za koje sam sigurna da iskusni baštovani primjenjuju u svojim vrtovima. Zato ostanite sa nama do kraja ovog videa jer će vam ovaj savjet i tehnika biti od koristi.
Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam na tome. Pa idemo na video. Ako želite da saznate na koji način da oporavite svoje biljke koje se suše, stagniraju ili su oboljele, ovo je izvrsno organsko gnojivo koje će vam pomoći u tome. Naberite koprivu i potopite je 24 sata u toploj vodi. Nakon toga procijedite i pošpricajte vaše biljke. Kopriva sadrži obilje hranjivih tvari koje mogu pozitivno utjecati na rast i zdravlje biljaka, uključujući dušik, kalij, fosfor, željezo, magnezij, kalcij, vitamine i druge korisne tvari. Ako budete biljke tretirali svaki drugi dan ovim rastvorom, primijetit ćete da se biljka oporavlja, da novi listovi rastu zelene i da biljka počinje obiljno rađati plodove. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Danas vam donosim jednu super tehniku za oporavak biljaka od bolesti, ali i za cvjetanje i veliku berbu plodova. Zato ostanite do kraja videa da naučite nešto novo. Ali prvo lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi na kanalu, dobrodošli, pretplatite se da ne propustite ni jedan savjet. Pa idemo na video. Dakle, prijatelji moji, savjet i tehniku koju želim da vam danas prenesem tiče se vas koji želite da saznate kako da oporavite biljke koje se suše, stagniraju ili su oboljele. Ali ne očajavajte jer danas ćete naučiti mnoge savjete i organsko gnojivo kako bi vaše povrće bilo zdravo i to na najbolji način koji postoji, na organski način. Zato obratite pažnju na svaki savjet i na svaku tehniku koju vam donosim u ovom videu. Ako cvjetovi venu, listovi žute i opadaju, najvjerovatnije ćete izgubiti biljku ako je odmah ne prihranite. Dakle, ovo organsko gnojivo bogato je azotom, fosforom, kalijumom, kalcijumom, magnezijumom, borom, ali ovo organsko đubrivo ima mnogo hranjivih sastojaka potrebnih za vaše biljke. Potrebno vam je 500 ml toplog mlijeka, 1 supena kašika sode bikarbone i 1 lovorov list. Sve ovo dobro izmiješajte, ostavite da odstoji 3 do 4 sata, zatim pošpricajte ili zalijte vaše biljke. Ako biljke zalijevate oko korijena, dobiveni koncentrat razblažite sa 10 litara hladne vode. Ako pak koristite ovu tečnost za tretiranje biljaka po listovima, razblažite sa 5 litara vode. Možete koristiti ovaj koncentrat svakih 15 dana. Na ovaj način će sve vaše biljke biti prelijepe sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista pune hranjivih tvari spremne za cvjetanje i rast. A imajući na umu da djeluje za sve biljke, uključujući kaktuse, antorium, sukulente, geranijum, ruže, paradajz, paprike, krastavce, lubenice, dinje, tikve, zaista djeluje za sve biljke bez izuzetaka. Dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi i ne zaboravite se pretplatiti ovdje na kanal i uključiti sva obavještenja. Ovo je kanal koji uvijek smisli nešto novo za sve vaše biljke. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Poznato je da krastavci rastu izuzetno brzo. Stoga kasna sjetva obično nije problem jer povrće brzo sustiže. Zato i dalje postoji mogućnost sjetve u avgustu mjesecu uz obaveznu prihranu koju vam donosim u ovom videu. Poslušajte zato savjet i tehniku. Ali prvo pritisnite dugme like i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi prijavite se kako ne biste propustili ni jedan savjet. Pa idemo na video.
Sjetva krastavaca u avgustu rijetko se savjetuje, ali ovdje je ipak moguće dobiti dobre prinose. Po pravilu se ne gubi mnogo novca ako ne uspije, ali nadamo se lijepom vremenu i velikoj berbi. Hobi baštovani često se oslanjaju na lunarni kalendar kada je u pitanju sjetva ili sadnja povrća. Ovo se zasniva na stavu da položaj mjeseca utiče na rast flore. Ako je po lunarnom kalendaru voćni dan, ovo je optimalno vrijeme za brigu o sjetvi krastavaca. Naravno, faktori kao što su osvjetljenje, snabdijevanje vodom, temperatura ili hranjivi sastojci također igraju važnu ulogu u omogućavanju da sjeme pravilno napreduje. Ako ih sada posijete, sjeme će niknuti nakon 2 do 3 dana zbog visokih temperatura, ali zemlja mora biti i vlažna. S obzirom na veliku toplotu, listovi će početi da žute, a to ćemo spriječiti i male biljke ojačati na sljedeći način. 1 litra mlijeka, 1 kašika sode bikarbone i 1 kašika šećera. Dobili smo koncentrat koji ćemo ostaviti da odstoji 2 sata i razblažiti sa 3 litre vode. Tretirajte biljke svakih 15 dana, s tim da prilikom drugog i svakog narednog tretiranja ovaj koncentrat razvlažite sa 10 litara vode. Predlažem vam da krastavce prihranite i organskim đubrivom kako bismo dobili efikasnu prihranu u samom startu rasta. Jako je važno da svako špricanje po listovima i zalijevanje oko korijenja obavljamo u ranim ili kasno večernjim satima kako ne bismo po velikim vrućinama spalili mlade biljke. Dragi prijatelji, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Podijelite ga i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Ako želite da dobijete plodove koji će biti izvrsnog okusa i arome, onda je ovo video za vas. Ovaj proizvod pomoći će u jačanju imunološkog sistema vašeg paradajza, posebno će dobro štititi paradajz od kasne plemenjače bolesti poznate i kao smeđa trulež. Postoje baštovani koji vjeruju da kvasac nije prihrana u konvencionalnom smislu riječi, već akcelerator rasta biljaka. Kako god bilo, kvasac ima sljedeće prednosti. Obogaćuje zemlju proteinskim, organskim gvožđem, drugim mikro i makrokomponentama, ubrzava rast biljaka, poboljšava rast rizoma, primjetno poboljšava imunitet paradajza, smanjuje vjerovatnosti gljivičnih infekcija, a iznad svega jako mu je niska cijena, a jednostavnost pripreme i upotrebe vrlo je jednostavna. Nije bitno koji se kvasac koristi za gnojidbu, sirov ili suv. I jedno i drugo će biti podjednako efikasno. 100 grama kvasca sipajte u 10 litara zagrijane vode. Sačekajte 2 sata. Sa ovom prihranom možete zalijevati biljke ujutro rano ili navečer kasno, a biljka će preko korijena primiti sve hranjive tvari. Biljka će mnogo brže primiti hranjive tvari ako je tretirate prihranom preko lista. Ali obratite pažnju jer zalijevanje biljaka preko lista treba da bude manje koncentrisano od korijenovog. Zato dodajte još 10 litara vode, tako da ćete dobiti ukupno 20 litara vode. U suprotnom, baštovan rizikuje da spali lišće biljaka. Dragi prijatelji, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Podijelite ga i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas. Prijatelji, pozdravljam vas. Zainteresovani ste za gnojidbu vaših biljaka, ali ne znate koja su najbolja. Zato vam danas donosim jednu super tehniku za oporavak biljaka od bolesti, ali i za cvjetanje i veliku berbu plodova. Zato ostanite do kraja da biste ovu novu metodu koristili i primijenili u vašem vrtu. Ali prvo lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi na kanalu, pretplatite se da ne propustite nijedan savjet. Pa idemo na video.
Ono što će vam se svidjeti kod ovog vrtnog gnojiva je to što sadrži svih 15 nutrijenata koji su potrebni vašim biljkama. Dakle, prijatelji moji, savjet i tehniku koju želim da vam danas prenesem tiče se vas koji želite da berete povrće do hladnih dana, da oporavite biljke koje stagniraju ili još uvijek ne donose plodove, da spriječite oboljenje biljaka. Ovaj savjet poslušajte i primijenite u svom vrtu na vašim biljkama. Ako tražite sveobuhvatnu, odličnu opciju za biljke, onda vam preporučujem višenamjensku biljnu hranu koju ćete pripremiti na sljedeći način. Ovo je jedno od najboljih gnojiva ikad. Možete ga primijeniti svake 2 sedmice na listovima, plodovima ili zaliti na prethodno navlaženu zemlju. Najbolji dio je da ovo nije samo za povrće, nego i za voće, cvijeće i začinsko bilje. Sadrži prirodne sastojke i traje do 15 dana. I to kalcij, kalij, magnezij, fosfor i mnoge druge koje pomažu da vaše paprike, paradajz, krastavac budu ekstra jaki i otporni. 2 decilitra vode prokuhajte i dodajte 2 lovorova lista. Nakon 5 minuta dodajte 1 kašiku jogurta i 1 kašiku sode bikarbone. Nakon 2 sata razblažite ovaj koncentrat sa 5 litara vode. Tretirajte biljke ujutro rano ili navečer kasno. Ovo ne samo da će pomoći vašim biljkama, već će obnoviti i vaše tlo, pomoći u otporu bolesti i insekata, pa čak će i poboljšati otpornost na sušu. Dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi i ne zaboravite se pretplatiti ovdje na kanalu i uključiti sva obavještenja. Ovo je kanal koji uvijek smisli nešto novo za sve vaše biljke. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Svako ko se bavi poljoprivredom profesionalno ili samo u slobodno vrijeme zna kako radovi u vrtu nikad ne prestaju, a odmora nema ni tokom avgusta. Počinje vrijeme berbe i spremanja zimnica. Pojačan je napad nametnika, pa je svakom vrtu potrebna redovna zaštita. Dugotrajno sušno razdoblje zahtijeva redovno zalijevanje biljaka, a ako se oduži razdoblje sa ljetnim kišama, korovi u vrtu bujaju. Ipak, ovo je razdoblje u kojem se sade kulture koje će u septembru i oktobru zahtijevati malo svježije i jesenje kiše, a da im to neće smetati. Za uživanje u ukusima svježeg povrća u ranu jesen i rano proljeće naredne godine, avgust je idealno vrijeme za sjetvu. Evo šta se može posijati i posaditi. Za većinu povrtlarskih kultura koje se siju u avgustu preporuka je da se to uradi u kontejnerima kako bi se osiguralo nicanje i razvoj rasada do trenutka presađivanja na stalno mjesto u baštu ili povrtnjak. Važno je obratiti pažnju na porijeklo i starost sjemena, odnosno najbolje je nabaviti sjeme sorti povrća koje su prilagođene uslovima podnevlja i tlu gdje se sade. Rasad se zaliva ujutro i uveče redovno i vrlo brzo će razviti korijen, a kada dobije par stalnih listova, bit će spreman za rasađivanje. Ako su izrazito vrući dani, rasad treba zaštitu, odnosno napraviti im blagu sjenku sa mrežom ili par grana na kojima je lišće. Naravno, sjeme se može sijati i direktno u baštu ili povrtnjak. Svakako, prije sjetve ili rasađivanja sadnica treba pripremiti zemlju površinskim prekopavanjem i đubrenjem organskim đubrivom. U prvoj polovini avgusta mogu se sijati blitva, mrkva, peršun, luk srebrnjak, kineski kupus, endivija, poriluk. Može se sijati i niska boranija sa kratkim periodom vegetacije.
U drugoj polovini avgusta može se sijati ili saditi listnato povrće kao što su radič, salata, špinat i blitva. Također mogu peršun, mrkva, luk, matovilac. Pored toga može se rasaditi kupus, kelj, brokuli kao i karfiol. Ako sljedeće godine želite jagoda iz vlastitog vrta, avgust je pravi mjesec za sadnju mladih biljaka u gredicu. Ovo daje jagodama vremena da se pravilno ukorijene i napune baterije prije zime. Prijatelji, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Želim vam mnogo sreće u uzgoju povrća. Prijatelji, pozdravljam vas. Jeste li upoznati sa ovom biljkom? Danas ću vam pokazati kako da napravite ukusnu salatu od nje. Mnogi baštovani misle da je ona korov i pokušavaju je se riješiti na mnoge načine. Raste na svim vrstama tla. Naziva se tušt, a drugi naziv je portulak. U staroj Grčkoj, a i u kineskoj medicini već je konzumiran zbog svojih diuretskih i laksativnih svojstava, kao i svojstava za detoksikaciju tijela. Tušt je bogat vitaminima A, skupinama B i C i mineralima kao što su kalij, magnezij, kalcij, željezo, cink i selen. Osim toga, to je jedna od biljaka koja je najbogatija esencijalnim omega-3 kiselinama koje se nalaze u sjemenu biljke. Tušt može liječiti različite vrste upala i nelagoda, posebno onih koji utiču na vaš urinarni i probavni sistem. Ova biljka poboljšava zdravlje kože, kose, noktiju, zglobova, poboljšava cirkulaciju, reguliše krvni tlak, sprječava aritmiju. Osim toga, bori se protiv zatvora zahvaljujući visokom sadržaju vlakana i sprječava crijevne parazite. Ona sprječava gastritis i čireve koji se pojavljuju u probavnom traktu. Također smanjuje temperaturu i groznicu. Preporučujem da ga uzgajate u mjestu bez kontaminacije tako da ga možete konzumirati kao povrće. Kao što sam vam već rekla na početku videa, danas pripremamo ukusnu salatu od portulaka. Portulak dobro operite vodom. Treba će nam svježi listovi portulaka. Listove i tanke stabljike nasjeckajte. Dodajte 2 kašike pavlake ili gustog jogurta. Po želji dodajte so, maslinovo ulje, crni biber. Izmiješajte. Pospite mljevenom crvenom paprikom. Ova salata je jako ukusna, lagana, osvježavajuća i zdrava. Odlično gasi žeđ. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj sadržaj i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Pored mrava, buba, paukova i drugih insekata koji uobičajeno opsjedaju naše domove i vrtove, u posljednjih par godina se sve češće i u sve većem broju naseljavaju i smrdljivi martini. To su tvrdokrilci, leteći insekti veličine 1 do 2 cm, sivkasto smeđe do zelene boje. Nije da nismo i ranije čuli za smrdljive martine, ali u posljednje vrijeme, bez obzira na to da li živimo u selu ili u gradu, u kući ili u stanu, u toku hladnih dana suočavamo se gotovo s najezdom ovih buba koje ranije nismo sretali u svojim domovima. Smrdljivi martini nekad nisu mogli preživjeti u zimskim uslovima, ali to više nije slučaj zbog sve blažih zima. Smrdljivi martin, ili kako ga stručno zovu stjenica, iako je za čovjeka bezopasan, ovaj insekt je kada je u pitanju poljoprivreda itekako štetan.
Ubode stjenica na plodovima poljoprivrednih kultura smo svi imali priliku vidjeti, ali vjerovatno nismo znali odakle potiče takvo oštećenje. Žute mrlje na paradajzu ili paprici, tamne mrlje na jabukama ili kruškama i sl. Stjenice su odlični letači, pa za njih razdaljina između staništa gdje prezimljavaju i regije s velikim poljoprivrednim usjevima ne predstavlja nikakvu prepreku. Smrdljive martine odbija miris češnjaka i mente, pa ih postavite ispred svojih prozora ili vrata. Ako su ušli u vaš dom, ne zaboravite da ih ne smijete stiskati da bi ih ubili, jer tada ispuštaju onaj odvratni smrad. Radije ih usisajte usisivačem, nježno ih pokupite toalet papirom i bacite u WC šolju ili na njih naslonite ljepljivu traku i tako ih ulovite. Možete ih se riješiti i mješavinom vode i sapuna. U određenu količinu vode ulijte 1 do 2% tečnog sapuna i tom mješavinom poprskajte ove smrdljive kukce. Postoji još jedna efikasna metoda da se riješite ovih insekata. Naime, ove kukce privlači žuta boja, pa u dvorištu vaše kuće ili na balkonu stana polijepite žuti papir na koji će ovi dosadni kukci dolaziti. Dragi prijatelji, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Pošaljite ovaj sadržaj i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju.
Prijatelji, pozdravljam vas! Listovi paradajza često pokazuju tendenciju da se uvijaju iz nekoliko razloga, uključujući i reakciju na različite stresne faktore. Evo nekoliko čestih uzroka uvijanja listova paradajza. Ekstremne temperature, bile previsoke ili preniske, mogu izazvati uvijanje listova kao reakciju biljke na stres. Povišene temperature mogu dovesti do isparavanja više vode iz listova, što može rezultovati uvijanjem kako biljka pokušava smanjiti gubitak vode. Nedostatak vode ili nepravilno zalijevanje može uzrokovati uvijanje listova također. Kada biljka nema dovoljno vode, listovi se mogu uviti kako bi smanjili površinu izloženu suncu i tako smanjili gubitak vode putem transpiracije. Infekcija bolestima ili napadi štetočina mogu uzrokovati stres biljke što dovodi do uvijanja listova. Biljke koje su zaražene virusima, bakterijama ili gljivicama često pokazuju simptome uključujući promjene na listovima. Hormoni igraju važnu ulogu u rastu i razvoju biljaka. Neravnoteža hormona može uzrokovati abnormalan rast i oblik listova uključujući njihovo uvijanje. Genetska predispozicija također može igrati ulogu u uvijanju listova paradajza. Neke sorte paradajza prirodno imaju sklonost uvijanju listova, a to se može prenositi i na njihove potomke. Fiziološki uslovi poput prekomjernog gnojiva ili neravnoteže hranjivih tvari također mogu uzrokovati stres u biljkama i dovesti do uvijanja listova. Ako primijetite da listovi vašeg paradajza pokazuju uvijanje, važno je identifikovati uzrok kako biste poduzeli odgovarajuće korake za rješavanje problema. Pravilno zalijevanje, zaštita od ekstremnih temperatura, pravilna ishrana biljaka i kontrola bolesti i štetočina mogu pomoći u smanjenju uvijanja listova i podsticanju zdravog rasta vaših biljaka paradajza. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam! Prijatelji, pozdravljam vas! Sigurna sam da ćete od danas nakon ovog videa ovo dodavati svim svojim biljkama. Zato obratite pažnju na ovaj savjet koji će vam pomoći da se vaše biljke oporave, procvjetaju, aktiviraju rast i razvoj plodova, a najbolje je što će biti potpuno organski. Ali prvo pritisnite dugme like i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi, pretplatite se na kanal. Prijavite se kako ne biste propustili nijedan savjet, pa idemo na video. Previsoke temperature, previše padavina, temperaturne oscilacije razlog su razvoja bolesti, gljivica, plemenjače, opadanje cvjetova i plodova. Zato svoje biljke ojačajte tako što ćete ih dobro nahraniti. Koristite organske pripravke na bazi bilja. Nakon što ogulite svježe krastavce, nemojte bacati koru. Puno je korisnija nego što mislite. Obiluje vitaminima K, C i A te ima niz vlakana. Ono što je najvažnije je da krastavci budu uzgojeni na organski način. Ogulite koru, isjeckajte na sitne kockice i pospite oko vaše biljke. Biljka će preko korijena primiti sve potrebne hranjive materije. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Dobrodošli na naš kanal. Danas ćete naučiti kako napraviti najefikasniji organski dodatak na svijetu. Ovo je recept za prihranu biljaka sa prirodnim sastojcima koji pruža jednostavan i ekološki prihvatljiv način da svojim biljkama pružite potrebne hranjive materije i podršku za zdrav rast. Svi sastojci su dostupni u većini domova, čineći ovu metodu još privlačnijom. Zato obratite pažnju na svaki savjet, svaku tehniku i svaki korak po korak, jer sam sigurna da ćete ovo od danas koristiti na svojim biljkama.
Zato ostanite do kraja videa da naučite nešto novo. Dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što većim brojem ljudi, a za vas koji ste novi, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijedan koristan savjet. Pa idemo na video. Ako se vaše biljke suše, stagniraju ili su oboljele, ne očajavajte, jer danas ćete naučiti mnoge savjete i organsko gnojivo kako bi vaše povrće bilo zdravo i to na najbolji način koji postoji, na organski način. Dakle, ovo organsko gnojivo bogato je azotom, fosforom, kalijumom, magnezijumom, borom, ali ovo organsko đubrivo ima mnogo hranjivih sastojaka potrebnih za sve vaše biljke. Pa idemo na pripremu. U jednu veliku posudu dodajemo 1 kašika kafe. Kafa je bogata različitim hranjivim materijama koje mogu povoljno uticati na rast biljaka. Njene komponente mogu poslužiti kao blago đubrivo i podržati zdravlje zemlje. 1 kašika sode bikarbone. Soda bikarbona je veoma korisna u održavanju odgovarajuće pH vrijednosti zemlje. Ona također pomaže u sprječavanju pojave štetnih gljivica i poboljšava apsorpciju hranjivih materija. 1 kašika klinčića. Klinčić sadrži esencijalna ulja i hranjive tvari koje mogu poslužiti kao prirodni stimulator rasta biljaka, istovremeno odbijajući štetnike. Sadrži niz vitamina i minerala, a u novije vrijeme se sve više koristi u baštovanstvu zbog velike ljekovitosti i na ljudski organizam. 1 lovorov list. Listovi lovora su izvor minerala i mikroelemenata koji mogu doprinijeti jačanju imuniteta biljaka i poboljšati njihovu otpornost na stresne uslove. 2 češnja češnjaka. Češnjak je poznat po svojim antibakterijskim i insekticidnim svojstvima. On može pomoći u zaštiti biljaka od štetočina i bolesti. Često se naziva kralj vrta i voćnjaka jer osim što je zdravo povrće, izuzetan je za prihranu biljaka jer pojačava njihov imunitet. Dodajemo 1 litru vrele vode. Voda je osnovni sastojak za prihranu biljaka, a u ovom receptu će poslužiti kao sredstvo za ekstrakciju hranjivih materija iz ostalih sastojaka. Dakle, nakon što smo sjedinili ovih 5 sastojaka, dobili smo koncentrat. Nećemo ga koristiti kao ovakvog da ne bismo jačinom svih ovih sastojaka uništili naše biljke. Pustite da se smjesa ohladi, a nakon što je smjesa ohlađena, procijedimo je. Promiješajte smjesu dobro kako biste osigurali ravnomjerno rastapanje sastojaka. U 2 decilitra ovog koncentrata dodajemo 2 litre vode. Sada koristite ovu smjesu kao prihranu za svoje biljke. Preporučuje se primjena ovog prirodnog đubriva ujutro rano ili navečer kasno i to jednom mjesečno ili prema potrebi, ali nemojte pretjerivati da ne biste poremetili prirodnu ravnotežu zemlje. Sa ovom smjesom možete prskati vaše biljke ili zalijevati biljku oko korijena. Ono što vam preostane, nemojte prosipati. Možete ostaviti u frižideru do 30 dana. Na ovaj način će sve vaše biljke biti prelijepe sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista pune hranjivih tvari spremne za cvjetanje i rast. Ova organska prihrana radi za grožđe, paprike, paradajz, krastavce, pasulj, boraniju, lubenicu, dinje, tikve, sukulente, radi za anturijume, orhideje, ljubičice i za sve vaše cvjetne biljke. Ono što je jako važno, da vam još jednom napomenem da prskanje biljaka po suncu može izazvati opekotine na listovima.
Ova tekućina najbolje djeluje preventivno, ali može biti i efikasno sredstvo u uklanjanju postojećih gljivičnih oboljenja. Ovaj video posebno je koristan za mlade baštavane, jer je jako važno da i oni nauče kako da uzgoje povrće na potpuno prirodan i organski način. U ovom videu naučili smo da hranjive tvari u kafi pružaju blago đubrenje, podržavajući rast biljaka i zdravlje tla. Da soda bikarbona održava optimalnu pH vrijednost zemlje, poboljšava apsorpciju hranjivih materija i pomaže u suzbijanju štetnih gljivica. Također smo naučili i da klinčići pružaju esencijalna ulja i stimulišu rast biljaka te odbijaju štetnike. Lovorov list daje biljkama potrebne minerale i mikroelemente koji pomažu jačanju imuniteta biljaka i povećava otpornost na stres. Češnjak ima antibakterijska i insekticidna svojstva koja pomažu u zaštiti biljaka od štetnika i bolesti. Sve ove komponente zajedno pružaju vašim biljkama potrebne hranjive tvari, podršku za rast i razvoj te ih štite od bolesti i štetnika. Ova prirodna prihrana omogućuje zdravije i snažnije biljke koje će vam donijeti predivan, cvjetni i plodni vrt. Ako ste posvećeni ekološkom načinu uzgoja povrća, onda se nadam da vam je današnji video bio od koristi. Dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi. I ne zaboravite se pretplatiti ovdje na kanalu i uključiti sva obavještenja. Ovo je kanal koji uvijek smisli nešto novo za sve vaše biljke. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. U septembru dolazi vrijeme da ubiremo plodove svog višemjesečnog truda u uzgajanju povrća i pažljivo skladištimo bogatstvo koje smo stvorili tokom prethodnih mjeseci. Ovaj mjesec označava važnu fazu prikupljanja i čuvanja svježeg povrća za buduće koristi. Zima je vrijeme kada trebamo posebno paziti na ishranu kako bismo ojačali svoj imunološki sistem i održali zdravlje. Danas istražujemo 5 ključnih povrća za zimsku sezonu koja će nam pomoći da se osjećamo sjajno. Prvo na našem spisku je šargarepa, zlatno narančasto čudo. Prepuna je beta-karotena koji se pretvara u vitamin A, ključan za zdravu kožu i dobar vid. U zimskim mjesecima šargarepa je vaš saveznik u jačanju imuniteta i održavanju vitalnosti. Sada prelazimo do krompira, tople zimnice koja se može pripremiti na mnogo načina. Krompir je bogat vitaminom C i B6 te vlaknima. On vam pruža energiju i osjećaj sitosti što je važno u zimskim danima. Kelj, zimski zeleni gigant. Ovo listnato zeleno povrće je bogato vitaminom C, K i vlaknima. Njegova snažna antiinflamatorna svojstva pomažu vam da se oduprete prehladama i virusima, čineći ga nezamjenjivim dodatkom zimskoj ishrani. Četvrta na listi je cvekla, donoseći boju i zdravlje na našu zimsku trpezu. Ovo korjenasto povrće je odličan izvor folata, vlakana i mangana. Pomaže u regulaciji krvnog pritiska i poboljšava cirkulaciju, što je posebno važno tokom hladnih zimskih mjeseci. Posljednje, ali ne manje važno, je grah. Grah je izuzetno bogat vlaknima, proteinima i esencijalnim hranjivim materijama. Ovo povrće pomaže u održavanju stabilnog nivoa šećera u krvi i podržava rad digestivnog sistema, što je posebno važno kada smo manje aktivni tokom zime.
Ovo je 5 ključnih povrća za zimsku sezonu koja će vam pomoći da održite svoje zdravlje i imunitet na visokom nivou. Ne zaboravite ih uključiti u svoje obroke i uživati u svim njihovim blagodatima. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se uskoro u sljedećem videu. Prijatelji, pozdravljam vas. Prije nego vam pokažem šta obična viljuška može učiniti za vaše biljke, želim da vam pokažem jedan super savjet i tehniku, jer sam sigurna da će nakon toga sve vaše biljke ponovo procvjetati i izrasti. Zato, dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što većim brojem ljudi, a za vas koji ste novi, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijedan koristan savjet. Pa idemo na video. Ljudi koji nemaju puno iskustva u gnojidbi obično koriste kašike. Vrlo je uobičajeno koristiti kašike za gnojenje biljaka, međutim ovdje imamo 3 vrste kašika, veliku, srednju i malu. Svaka nosi određenu količinu gnojiva i mnogi ljudi su u nedoumici koju vrstu kašike koristiti za gnojenje svojih biljaka. Za ovu tehniku koristimo najmanju kašiku. Izmiješajte 1 kašiku sode bikarbone i 1 kašiku mljevenog klinčića. Istresite u saksiju oko stabla biljke i ovdje je vrlo važno pravilo viljuške. Ovo pravilo koristim u svim svojim biljkama. Viljuškom pažljivo prozračite zemlju, a ovo je preporučljivo da biljkama u saksiji uradite jednom mjesečno, samo pazite da ne oštetite korijen biljke. Biljku zalijte i ovu prihranu možete koristiti jednom mjesečno. Postoje biljke koje vole vodu svaki dan, ali postoje biljke koje morate zalijevati jednom u 10 dana. Ovoj biljci ovdje potrebna je voda svaki dan, jer to su biljke koje vole da borave na suncu, a ako je ne zalijevate, cvjetovi se neće razvijati, listovi se neće razviti, a na kraju će požutjeti. Pravilo je da biljke koje borave na suncu trebaju više vode, a biljke koje ostaju u sjeni trebaju manje vode. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Jedan od najboljih načina da osigurate nevjerovatnu berbu bijelog luka sljedećeg ljeta je da posadite lukovice bijelog luka u jesen. Ne samo da će vam pomoći da uzgajate i uberete veće lukovice sljedećeg ljeta, nego da ih posadite u proljeće, već će biti i ukusniji. Iako možete saditi bijeli luk u proljeće, lukovice jednostavno nemaju dovoljno vremena da narastu do svog maksimalnog kapaciteta ili razviju dinamični profil okusa koji se obično povezuje s domaćim bijelim lukom. Češnjaku je zapravo potreban dug period niskih temperatura da bi narastao i proizveo velike lukovice, a pokretanjem u jesen dajte lukovicama savršenu količinu vremena za hlađenje koja im je potrebna. Za sjetvu bijelog luka obavezno odaberite najveće i najbolje češnjeve za sadnju. Što je češanj veći, to će proizvesti veću lukovicu bijelog luka. Manje lukovice se i dalje mogu saditi, ali one se neće formirati tako velike od ukupne veličine lukovice do sljedećeg ljeta. Često se postavlja pitanje kada je idealno vrijeme za sadnju jesenjeg bijelog luka. Bijeli luk biste trebali posaditi u zemlju 4 do 6 sedmica prije prvog očekivanog datuma mraza. Svaki poseban češanj glavice bijelog luka će postati nova glavica bijelog luka. Prije sadnje pazite da lukovice ne odvajate duže od 48 sati.
To će spriječiti da se pojedinačni klinčići osuše i ubrzati klijanje. Posijan luk zalijevajte svaka 3 do 4 dana dok ne vidite nicanje. Nakon tog zalijevanja svakih 10 do 14 dana će biti dovoljno ako ne pada kiša. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam! Prijatelji, pozdravljam vas! Za uništavanje muljaca koriste se različite zamke i razna prirodna sredstva. Muljci kao leptiri za ljude su neškodljivi, ali za hranu i odjeću mogu da vam budu veoma štetni. U današnjem videu pogledajte kako da se riješite ovih malih životinjica. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! U posudu pomiješajte crni biber. Možete koristiti u zrnu ili mljeveni. Dodajte 1 malu kašičicu mljevenog cimeta, dodajemo i 3. sastojak koji nam je potreban, a to je klinčić. Možete koristiti cijeli ili mljeveni. Muljci ne vole lijepe mirise, tako da će se odmah razbježati. Sjedinite ova 3 sastojka. Prekrijte folijom, izbockajte čačkalicom i postavite na mjesta gdje ste primijetili da su se naselile ove male životinjice. Ovi mirisi nisu štetni za ljudski organizam, tako da ih možete držati bilo gdje u stanu i budite sigurni da muljaca više neće biti. Što su mirisi intenzivniji, to im više smeta. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj koristan sadržaj i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas! Pred nama je jesenska sjetva luka. Samo niz mjera za pripremu tla, sjemena i sjetve će dovesti do velike berbe luka. Pripremne procedure ne zahtijevaju puno vremena i novca, a svi lijekovi su dostupni svima u svakoj kući. Da ne bismo trošili novac na skupe hemikalije, svaki početnik može otkriti tajnu kako uzgajati bogatu žetvu velikih i lijepih glavica luka. U posudi pomiješajte 250 g drvenog pepela i 2 supene kašike sode bikarbone. Samo 1 kašiku ove mješavine razmutite sa 1 litrom vode. U ovoj tekućini možete natopiti glavice crvenog i bijelog luka i to od oko 6 do 8 minuta. Nakon namakanja luk se suši na toplom mjestu oko 2 do 3 sata. Sada možete početi sa sadnjom. Ovaj proces spriječit će razvoj gljivičnih i virusnih bolesti, a glavice će biti krupne i zdrave. Drugi način je dezinfikovanje tla sa ova 2 sastojka. Obogatit ćete zemlju sa kalcijumom, kalijumom i fosforom. Samo nanesite mješavinu pepela i sode u tankom ravnomjernom sloju, obilno zalijte i posadite luk. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas! Veliki dio baštovana, a i mladi vrtlari koji počinju da se bave uzgojom povrća, nisu upoznati sa namakanjem luka prije sadnje za zdravije i veće glavice, otporne na zarazne bolesti i štetočine. Pa idemo na još jedan video o ovoj temi. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam na tome. Poljoprivrednici počinju sa sadnjom ozimog luka od sredine oktobra do početka novembra kako bi stigli na vrijeme prije hladnoće.
Za sadnju je potrebno odabrati vedar i suh dan, kao i primijeniti odgovarajuća gnojiva kako bi se osigurala obilna žetva. Glavni element koji je luku potreban u jesen je azot, ali đubrivo treba da sadrži i sumpor, bor, mangan i željezo. Svi ovi nutrijenti mogu se naći u drvenom pepelu. To je univerzalno gnojivo koje je pogodno za svo povrće i bilo koju vrstu tla. Prilikom sadnje luka u rupu treba dodati malo pepela kako bi se osiguralo da se povrće opskrbljuje hranjivim tvarima tokom cijele zime. Također je važno pridržavati se plodoreda. Nemojte saditi luk na gredicama na kojima su rasli krompir, mahunarke, peršun ili celer. Postupak namakanja luka sastoji se u sljedećem. U 1 litri vode dodajte 2 kašike kamilice i skuhajte. Ostavite da odstoji preko noći, a sutradan procijedite. Dodajte 1 kašiku sode bikarbone. U ovoj tekućini natopite luk 2 sata. Zatim ga osušite na suncu 1 sat i spreman je za sjetvu. Ovom metodom korijenje se razvija mnogo brže, što omogućava biljci da se ukorijeni i započne svoj ciklus rasta prije nego što nastupi zima, a ujedno ste stvorili povoljne uslove za njegov rast i očuvanje usjeva. Ova tekućina ubiće bakterije i druge gljivične bolesti koje mogu utjecati na karanfilić. Također će eliminisati grinje koje se možda kriju u vašim režnjevima bijelog luka. Dragi vrtlari, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama kako bi i oni znali pravilan uzgoj bijelog luka za krupne i zdrave glavice. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Ova naširoko rasprostranjena biljka na našem području je veoma zapostavljena u upotrebi iz razloga nepoznavanja njenih ljekovitih osobina. Vodopija, cikorija ili konjogriz kod nas se tretira kao korov, a malo ko poznaje njena ljekovita svojstva. Raste pored staza i puteva, po pašnjacima, livadama te obodima šuma gdje oduševljava svojim lijepim plavim cvjetovima. Uzgajali su je i poznavali njezinu ljekovitost Rimljani, Grci i Egipćani koji su njezino lišće koristili za salatu i kao ljekovitu biljku. Spomenuto nimalo ne čudi s obzirom na nutritivno bogatstvo koje sadrži. Cikorija u svom sastavu ima do 20% inulina koji se zbog svog specifičnog hemijskog sastava koristi kao hrana za dijabetičare, gorke tvari, pektine, askorbinsku kiselinu, bjelančevine, biljne masti, ugljikohidrate, vitamin C, provitamin A te razne mineralne tvari, magnezij, kalij, mangan i željezo. Stigla nam je jesen kada je pravo vrijeme za kopanje korijena vodopije koji u tom periodu ima najviše inulina dok se list i cvijet beru ljeti. To je vrlo česta biljka našeg podnevlja. Korijen se vadi iz zemlje u jesen i očisti i sječe po dužini i naniže na konac tako da se suši negdje u hladu na vjetrovitom mjestu. Također vodopiju možemo brati u punom cvijetu, njen nadzemni dio koji se suši i pravi kao svaki čaj. Zbog gorkih materija koje sadrži koristi se za liječenje bolesti jetre i detoksikaciju jetre te za poboljšavanje rada žuči, ali se može koristiti i kao sastav drugim detoksima. Mladi listovi obiluju gvožđem i vitaminom C i pripremaju se kao i maslačak razne salate od njih. Iako se danas najviše koristi za snižavanje šećera u krvi, koristi se i za izbacivanje vode iz tijela kod upalnih stanja bešike i mokraćnih kanala. Naučna istraživanja su dokazala da ima jaka antibakterijska svojstva. Snažno podiže imunitet i daje energiju te štiti od prehlade.
Efikasna je u snižavanju kolesterola i masnoće u krvi i time smanjuje rizik od visokog krvnog pritiska, ateroskleroze, infarkta miokarda i moždanog udara. Pomaže pri probavljanju hrane, boljem pražnjenju crijeva i uklanjanju crijevnih parazita. Koristi se u liječenju gihta, kostobolje, reume, štiti od prijevremenog starenja i mnogih degenerativnih bolesti. Kod nas je poznata i biljna kafa od cikurije koja se priprema na sličan način kao i turska kafa. Najbolje je da sami uberete korijen, osušite ga, sameljete i potom iskoristite za kafu. Na jednu šoljicu vode od 250 do 300 ml ide jedna kašika cikorije. Cikoriju odmah stavite u hladnu vodu i nakon što voda proključa ostavite je na štednjaku još nekoliko minuta. Pričekajte da se talog slegne, a zatim po želji možete dodati cimet, med ili javorov sirup. Prema starim običajima cikorija se kuhala s mljevenim žirom, ječmom ili raži. Za pripremu čaja od cikorije potrebna vam je jedna kašika mješavine suvih listova i korijena i 2 decilitra vode. Vrućom vodom prelijte biljku, poklopite i nakon pola sata procijedite. Uzmite 2 do 3 šoljice čaja na dan. Možete zasladiti s medom. Napomena, ako se čaj priprema od svježih listova i korijena, uzmite 2 supene kašike usitnjenog bilja. Čaj se ne preporučuje trudnicama, dojiljama ili osobama koje imaju žučni kamenac jer previše cikorije može pogoršati problem, pa svakako razgovarajte sa svojim liječnikom. Ovu vrijednu biljku iskoristite na što više načina kako bi osjetili njene mnogostruke blagodati. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. Svi uzgajivači bijelog luka žele imati krupne i zdrave glavice ovog povrća iz porodice ljiljana. Da biste uspjeli u tome, donosim vam važne savjete i tehniku u ovom videu. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu, jer ćete ovdje čuti i vidjeti mnoge korisne savjete o organskom uzgoju biljaka. Pa idemo na video. Kao jedan od najvažnijih kuhinskih sastojaka, bijeli luk je široko dostupan u većini prehrambenih trgovina, ali ga većina baštovana uzgaja u svojim vrtovima. Ako želite da spriječite korove i crve, da poboljšate okus bijelog luka, isto tako ako želite i da se riješite štetočina kao što su lisne uši, paukove grinje, puževe, da potaknete oprašivanje, morate da poznajete koje povrtlarske, ali i voćarske kulture dobro podnose blizinu bijelog luka. Uzgajanje bijelog luka ispod voćaka može biti korisno jer bijeli luk ispušta sumpor u tlo koje ima antifungalna svojstva. Kada se sadi ispod stabala jabuke, bijeli luk može pomoći u odbrani od štetočina i bolesti stabala jabuke kao što su lisne uši i krastavost. Bijeli luk nije samo dobra biljka za voće i povrće, već i za ukrasno bilje. Ruže mogu biti zaražene lisnim ušima tokom ljetnih mjeseci koje se hrane sokom i mogu dovesti do lošeg rasta. Ako sa svojim ružama sadite bijeli luk, aroma čašnjaka će pomoći u odvraćanju ovih štetočina i nekih drugih gljivičnih bolesti. Još neke jednogodišnje i višegodišnje biljke koje se mogu uzgajati sa bijelim lukom su neven, stolisnik i nježni geranijum. Evo još nekoliko povrća i začinskog bilja koji su dobri saputnici za bijeli luk. Cvekla, brokula, kupus, kamilica, šargarepa, karfiol, zelena salata, maline, špinat, jagode, paradajz. Dragi prijatelji, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Pošaljite ga i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Dragi prijatelji, pozdravljam vas. Uz ovu metodu sadnje bijelog luka osigurat ćete veliku žetvu i zdrave glavice otporne na bolesti i štetočine. Pa idemo na još jedan video o ovoj temi.
A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu, jer ćete ovdje čuti i vidjeti mnoge korisne savjete o organskom uzgoju biljaka. Veliki dio baštovana, a i mladi vrtlari koji počinju da se bave uzgojom povrća, nisu upoznati sa namakanjem luka prije sadnje. Preko sjemena prenosi se više od 60% štetnih bolesti uzrokovanih gljivicama, virusima i bakterijama. A da biste to spriječili i osigurali zdrave glavice, luk ćete prije sadnje namočiti u sljedeći rastvor. U 1 litru vode dodajte 1 kašiku soli. Možete koristiti morsku ili običnu kuhinsku sol i 1 kašiku drvenog pepela. Izmiješajte sve sastojke i dodajte čenove luka. Ovo gnojivo ubiće bakterije i druge gljivične bolesti koje mogu utjecati na karanfilić. Također će eliminisati grinje koje se možda kriju u vašim režnjevima bijelog luka. Ostavite da se namoči 30 minuta i luk je spreman za sjetvu. Ovom metodom ubrzat ćete pojavljivanje mladih listova, a dobit ćete velike glavice otporne na zarazne bolesti i štetočine. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Riješite se muha pomoću ovog sredstva koje možete napraviti sami. Dragi prijatelji, u ovom kratkom videu pogledajte kako možete napraviti sredstvo koje će vam pomoći da se otarasite muha. Nemojte trošiti novac na razne sprejeve i druge hemikalije koje su štetne po našem zdravlju, nego napravite ovaj prirodni repelent od sastojaka koje svi imate u vašem domu. Odaberite plitke posude sa širokim otvorom, kao što je mali tanjirić, čaša ili neka druga posuda. Ulijte 150 ml jabukovog sirćeta. Sirće je mamac, a miris jabuke privlači mnogo muha. Zatim dodajte 150 ml bilo kojeg tečnog deterdženta za suđe. Sapun razbija površinsku napetost tako da muhe ne mogu izaći kad upadnu. Dodajte i 1 kašiku šećera. Sve dobro izmiješajte. Muhe neće uzrokovati svrbež poput komarca i nisu opasne kao ugriz krpelja ili pauka, ali su potencijalni prenosioci raznih virusa i bakterija. Zato je važno spriječiti njihovo nakupljanje i preventirati širenje zaraze i bolesti. Važno je da identifikujete mjesto gdje se muhe nalaze i da postavite ove zamke. Na primjer, vinske mušice često lebde u blizini kuhinskih sudopera, ali se mesne mušice često skupljaju oko zidova gdje se nalaze mrtve životinje ili životinjski otpad ili pak ulaze u domove kada osjete miris prženog mesa. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas! Ovaj jednostavan, a jako efikasan trik trebali biste svi znati. U ovom kratkom videu pogledajte vjerovatno najdiskretnije sredstvo koje ćemo napraviti i samo objesiti na drvo, ogradu, prozor ili vrata. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu. Pa idemo na video. Napunite prozirnu vrećicu sa vodom. Zatim, tu su novčići. Ubacite novčiće. Sada sve što treba da uradite je da zatvorite patent ili zavežete čvor. A sada kesicu objesite na ogradu, pokraj vrata, balkona ili na nekom drugom mjestu na otvorenom. Prelamanje svjetlosti koja prolazi kroz vreću vode u kombinaciji sa sjajem novčića zbunjuje kućnu muhu. Muha bazira svoje kretanje na svjetlost,
a lomljena svjetlost koja dolazi kroz vodu u plastičnoj vrećici zbunjuje muhu navodeći da se kreće na mjesto koje je lakše za oči. Ujedno, prozirna vrećica napunjena vodom muhe podsjeća na paukovu mrežu što ih ujedno i otjera od nje. Pokušajte, garantovano radi. Ostavite nam u komentaru vaše iskustvo. Pozdravljam vas! Ušli smo u sezonu kada u baštama ili na balkonima ostaju samo požutjele stabljike voća i povrća, a cvijeće jedno po jedno vene. Pošto je tlo još uvijek toplo, sadnice povrća brzo niču. Ako vrijeme i dalje bude blago, sezona rasta može trajati još nekoliko sedmica. Postoji mnogo vrsta povrća koje se mogu saditi u ovom periodu. Jedna od njih je zelena salata. Da biste dobili zdrave i lijepo formirane glavice, prihranjujte zelenu salatu sljedećom prihranom. Skuhajte ljuske crnog luka, procijedite i 2 decilitra dobijenog koncentrata razblažite sa 5 litara vode. Ovom prihranom možete zaljevati salate svakih 15 dana. Budite sigurni da ste sa ovom prihranom obogatili zemlju i da ste unijeli puno korisnih sastojaka. Ljuske luka sadrže kalcijum, kalijum, magnezijum, gvožđe, bakar i još mnogo toga. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa. Ovo je najjednostavniji i najjeftiniji repelent od sastojaka koje ima svaka kuhinja, a koji će pomoći da se odmah riješite smrdi buba. Smrdljive bube su jedna od najdosadnijih štetočina koja napada naše domove zajedno sa žoharima, voćnim mušicama i komaricima. Iako može izgledati kao da se ove štetočine pojavljuju nijotkuda, one vole voće, posebno zrelo voće. A ako imate u vašem domu zdjele sa voćem, obratite pažnju. Nažalost, i vrtlarima smrdljive bube prave velike probleme. Oni napadaju razne biljke, uključujući cvjetove, pupoljke, voće ili povrće, pa čak i orašaste plodove, tako da su velike šanse da vaš vrt sadrži neku floru od interesa. Ovi insekti vole toplinu i sunčevu svjetlost. Zato napravite ovaj prirodni repelent koji možete direktno prskati štetočine ili poprskajte ulaz oko vrata ili prozora. 1 šolja vode, pola šolje sirćeta i 1/4 šolje deterdženta za suđe. Sve dobro izmiješajte, sipajte u bocu sa raspršivačem. Na ovaj brz i jednostavan način napravili smo prirodni repelent koji će vam biti od pomoći. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa. Ovo je tekućina koja je svima dostupna, a jako efikasna i korisna za berbu krupnih i zdravih glavica bijelog i crvenog luka. Ne trošite mnogo novca na đubrivo. Zapravo, đubrivo za mnoge vrste povrća je svuda oko nas. Mi ovo radimo već nekoliko godina i ovim videom prezentujemo i vama. A vi, dragi prijatelji, prije nego krenemo sa novim videom, pretplatite se na kanal. Hvala vam na tome. Nijedna bašta ne bi trebala biti bez luka. Oni su svakako visoko na mojoj listi usjeva koje morate imati zahvaljujući tome što konstantno obezbjeđuju skoro siguran proizvod iz vrlo jednostavnog razloga. To je vrlo nezahtjevna povrtlarska kultura i ne zahtijeva nikakvu njegu, a svježi ukusan mladi luk možete brati tokom cijele vrtlarske sezone. Zasađene u ovo doba godine, male lukovice lako puštaju korijenje prije nego što tiho otkucaju za zimu, spremne da polete mnogo ranije u proljeće. U jesen zasađen luk može dati svoj oštar plod do ranog ljeta, često cijeli mjesec ranije nego luk zasađen u proljeće. Ako ste opsjednuti lukom poput mene, shvatit ćete da je ovo zaista dobra vijest. Čini se da tretiranje sjemena namakanjem u vodi pokreće životni proces.
Kao i svako živo biće, sjemenu je potrebna vlaga, toplina i kisik. Luk možete saditi i bez namakanja, ali natopljeni luk će brže niknuti. Također, možete natopiti sjeme luka prije sadnje kako biste podstakli brže klijanje. Ovo natapanje daće luku dodatnu ishranu i zaštitu od bolesti. Ova zdrava žućkasta tečnost koja sadrži korisne vitamine, minerale, zdrave bakterije i hranjive materije, a koristi se ne samo za pravljenje ukusne hrane i ljudsko zdravlje, već i za pravljenje đubriva za cvijeće i uzgoja povrća, je surutka. Surutka je odlično prirodno organsko gnojivo, posebno za uzgoj u vrtu. Sadrži sve esencijalne hranjive tvari potrebne za zdrav rast biljaka, uključujući NPK i mikrobe koji mogu aktivirati naše tlo i učiniti ga hranjivim. Hvala vam što ste pogledali današnji video i nadam se da je bio od pomoći i da ćete koristiti ovu metodu. Pošaljite ovaj sadržaj i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa. Prijatelji, pozdravljam vas. Grašak uspijeva po hladnom vremenu, a mlade biljke mogu podnijeti čak i slabe mrazeve. Ako ste predugo čekali da posijete grašak i želite ubrzati klijanje, potopite sjeme preko noći u rastvor koji će ne samo potaknuti brže klijanje, nego i dezinfikovati sjeme. Prije nego vam pokažem ovu jednostavnu i jeftinu, a jako efikasnu metodu, u ovom kratkom videu saznajte zašto je ovo jako važno. Suhe sjemenke graška su izuzetno naborane i natapanje ih potpuno napuni. Dovoljno je 24 sata namakanja za uklanjanje većine bora. Predugo namakanje može oštetiti sjeme. Ovim procesom omekšat će se tvrda vanjska ovojnica sjemena, povećat će se brzina i snaga klijanja, spriječit će se prisustvo štetnih mikroorganizama, štetočina ili spora koje mogu uzrokovati trulež ili bolesti sjemena. Odbit ćete neke štetočine koje bi inače mogle napasti sjeme. Za ovaj rastvor potrebna vam je 1 kašika soli, 1 litra mlake vode. Izmiješajte i dodajte sjeme graška. Još jednom da vam ponovim, namakanje sjemena traje od 7 do 24 sata. Zatim sjeme osušite i posijte. Nije greška ni ako ga odmah iz rastvora posijete, jedino što će vam trebati više vremena da mokre sjemenke ravnomjerno rasporedite u zemlju. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas! Kokoši mogu biti nevjerovatna radna snaga ako im dozvolite kretanje u vašem povrtnjaku. U kratkom vremenskom roku mogu odraditi mnoge poslove umjesto vas. Kokoši su prirodni stočari i oni se hrane insektima, korovom i ličinkama koje mogu naštetiti usjevima. Njihovo kljucanje pomaže u smanjenju štetočina i samim tim potrebu za hemijskim pesticidima. One proizvode vrijedno organsko gnojivo u obliku stajnjaka. Dok se pilići slobodno uzgajaju, oni će za sobom ostaviti svoj izmet bogat nutrijentima. Ovaj otpad, bogat hranjivim tvarima, može poboljšati plodnost tla i dati zdrave usjeve. Kada se nanese direktno na tlo u malim količinama, pilići izmet neće naštetiti vašem vrtu i biljkama, ali ako se koristi u velikim količinama, on mora odležati prije nego što se razbaca direktno u baštu. Supstance bogate azotom, kao što je pileći izmet, mogu spaliti mlade biljke i sadnice ako nisu odležale. Pilići također mogu pomoći u kontroli rasta korova. Dok grebu tlo u potrazi za insektima i sjemenkama, ometaju korijenje korova, spriječavajući ih da se šire i nadmeću s usjevima. Grebanje i kljucanje pilića može poboljšati tlo i samim tim povećati prodiranje vode i razvoj korijena naših biljaka.
Jedna kokoška u dvorištu može da obradi 50 kvadratnih stopa izgrađenog busena za oko 4 do 6 nedelja. Sačuvajte i ljuske jajeta svaki put kada koristite jaja jer su odličan izvor minerala za zdrave biljke. Sadrže kalcijum, nitrogen, fosfor, kalijum. Osušite ih, izgnječite kako biste ih koristili kao dodatak zemljištu za svoju baštu. Jesen je najbolje vrijeme kada biste trebali dodati ljuske jaja u zemlju jer tako dajemo vremena da se počnu raspadati prije proljećne sadnje. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa. Iako se vazelin najviše koristi za kožu, jeste li ikada stavili vazelin ispred svojih vrata? U ovom kratkom i korisnom videu vam pokazujem zašto biste to svakako trebali učiniti. Jer vazelin je najisplativije rješenje oko vaših vrata, saksija, hrane i može imati ogromne koristi za vas. Ali važno je da vazelin stavite na pravo mjesto. Za trenutak ću vam pokazati gdje se to tačno nalazi. Počnimo od toga kako ga treba primijeniti. Kada izvidite mjesto, prvo ga malo očistite suvom krpom. Kad to bude gotovo, prelazimo na vazelin. Malu količinu razmažite prstom jer je i ova mala količina sasvim dovoljna. Nakon toga, jedva da bi trebalo da bude vidljivo. Vazelin nije štetan ni za ljude, ni za biljke i životinje, pa dobro razmažite i ostavite tako. Nije teško, a jako je efikasno. Vazelin može spriječiti mala stvorenja da uđu unutra. Dakle, ako znate gdje mogu ući u vaš dom, možete staviti vazelin tamo i osigurati da ne mogu proći tu barijeru. Govorimo o mravima, žoharima i drugim bubama. Ne mogu proći pored vazelina jer ima ljepljivu i masnu prirodu i stvara problem sitnim insektima da se kreću po njemu. Tako da im na ovaj način blokirate put u svoj dom. Ovo je efikasna metoda jer ne ubija mrave, ali odvraća insekte na kratko vrijeme dok ne ostane ljepljiv. Možete ga koristiti i za posude za hranu za kućne ljubimce kako biste spriječili ove insekte da se penju i hodaju. Vazelin može samo odvratiti insekte i ostaje neučinkovit u ubijanju mrava jer nije toksična hemikalija. Bezbjedan je za upotrebu na posuđu i posudama za hranu zbog svoje neotrovne prirode. Da biste saznali zašto je dobro staviti ovaj list u krevet, pogledajte u ovom videu. Prijatelji, pozdravljam vas. Mnogi baštovani nisu upoznati sa upotrebom plastičnih viljuški u svom vrtu. Uglavnom se koriste u kuhinji. U ovom kratkom i korisnom videu vam pokazujem zašto biste ovo trebali obavezno koristiti. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Da li znate šta plastične viljuške rade vašem vrtu? Nakon što ovo vidite, nikada nećete prestati da ih koristite. Počnimo od toga kako ih treba primijeniti. Jednostavno je. Zgrabite gomilu plastičnih viljuški i obilno ih rasporedite po vrtu, zabivši ih u tlo sa zupcima okrenutim prema gore. Gledajte kako vaše povrće raste kada je zaštićeno. Pribor koji koristimo za ručak može djelovati kao prirodni repelent za štetočine. Da, dobro ste čuli. Ovo je način da zadržite životinje podalje od vašeg povrtnjaka koji je jeftin i bez hemikalija. Možete koristiti za peršun, luk, grah, grašak, boraniju, zelenu salatu, šargarepu, luk, cveklu, ali i za svo ostalo povrće. Za početak životinje će zbuniti viljuške i držat će se što dalje od njih. Ako životinje okušaju sreću u vrtu, brzo će shvatiti da je to opasno mjesto s bockavim stvarima koje bi ih mogle povrijediti. Dovoljan je samo jedan ubod u nogu i te vjeverice, zečevi, srne i druge šumske štetočine zauvijek će nestati. Najveći razlog zbog kojeg ove životinje odbijaju plastične viljuške je taj što mogu prepoznati ljudski miris na priboru.
Znaju se kloniti svega što emituje naš miris, jer to znači da je veći grabežljivac u blizini. Kombinujte sve ove faktore zajedno i dobit ćete baštu bez štetočina. U slučaju da se viljuške unište, njihova zamjena ne košta gotovo ništa. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam. Prijatelji, pozdravljam vas. Da li su zečevi postali problem u vašem dvorištu? Naravno da su nježni, pahuljasti i tako slatki za gledanje, ali istina je da zečevi mogu progutati vaše biljke za jednu noć. Na nesreću vrtlara, zečevi mnogo vole isto povrće kao i mi. Ako tražite način da zadržite zečeve podalje od svog vrta bez otrova, hemikalija ili BB pištolja, pogledajte u nastavku videa prirodni repelent koji će spriječiti zečeve da ulaze u vaš povrtnjak. Pokazat ću vam i nekoliko jednostavnih načina i tehnika da otjerate zečeve. Ako imate na umu ove jednostavne savjete, možete uživati u vrtu bez zečeva. Izmiješajte 1 kašiku crnog mljevenog bibera, 1 kašiku crvene mljevene ljute paprike, 1 kašiku deterdženta za suđe i dodajte 1 litru tople vode. Sve sastojke dobro sjedinite. Ostavite da odstoji 2 sata, zatim sipajte u raspršivač i pošpricajte tlo oko biljaka koje napadaju zečevi. Možete pošpricati i biljke, ali sa dozom opreza da ih ne biste uništili. Mnogi vrtlari ovim repelentom prskaju granice svog vrta. Kada zečevi osjete ili pomirišu neprijatnu supstancu, trebalo bi da prestanu da se hrane vašim biljkama. Većina zečeva se hrani noću, pa prskajte biljke neposredno prije zalaska sunca. Poprskajte sve biljke kojim su se zečevi hranili. Ponovite postupak svaka 2 ili 3 dana, kada kiša ili jaka rosa isperu smjesu. Zečevi mrze miris ljudske dlake i to im izaziva strah da je čovjek u blizini. Pospite ošišanu kosu po svom vrtu i to će pomoći u raspršivanju mirisa i kao bonus također će vam pomoći da nahranite tlo. Za ovaj trik možete koristiti i dlaku kućnih ljubimaca ako nemate ošišane ljudske kose. Zečeve ćete otjerati i pomoću zmije, naravno ne prave već lažne. Uzmite gumene zmije iz prodavnice i razbacajte ih po bašti. Zečevi ne mare za zmije i nadamo se da će uskočiti u drugo dvorište. Samo ne zaboravite da ste dodali zmije da se ne biste i vi uplašili. Još jedan od načina je da postavite zvonce ili limenke na žicu tako da se čuje buka kada duva vjetar. Kunići su osjetljivi na buku i ako čuju i najmanji zvuk oni će pobjeći. Ovo bi ih čak moglo uplašiti da se više nikad i ne vrate. Sjajni predmeti kao što su stari CD-ovi ili aluminijska folija mogu se objesiti u blizini vrta kako bi stvorili odraze i pokrete koji ih mogu uplašiti. Glasovni zvukovi mogu uplašiti zečeve iz bašte. Koristite sredstva za stvaranje buke kao što su zvončići zvona ili zviždaljke da pravite buku po vrtu. Važno je napomenuti da nije legalno nanositi štetu ili ubijati zečeve u mnogim područjima bez dozvole, zato je važno da primijenite neku od ovih metoda koja ih neće ubiti. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa. Dragi prijatelji, pozdravljam vas. U pola sata krtice iskopaju i do 7 kg zemlje. Iako su krtice većinom mesožderi i ne uzimaju biljnu hranu, ipak povremeno mogu oštetiti korijene nekih biljaka, no većinom krtičnjaci smetaju samo zbog estetskih razloga. Krtice ne jedu korijenje biljaka već kukce i nametnike, a kopanjem miješaju humus. Ako se u vrtu pojave krtice, važno je brzo djelovati. Lakše se riješiti nove krtice nego one koja se udomaćila. U ovom videu pogledajte 3 metode koje će vam pomoći da ih se riješite na potpuno prirodan način bez upotrebe hemijskih sredstava.
A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na naš kanal kako biste pratili sve naše korisne savjete. Pa idemo na video. Iako nisu dobrodošle u naše dvorište i vrt, većina ljudi ih nikad nije ni vidjela. Jedini vidljivi znak su krtičnjaci koji se zatim pojavljuju jedan za drugim na travnjaku i gredicama. Krtice su posebno aktivno u proljeće i jesen kada je zemlja dovoljno vlažna što im omogućava da lakše kopaju tunele. Krtica ne vidi dobro, ali odlično njuši i čuje. Osjeća vibracije zemlje preko Eimerovog organa na njušci. Prava smetnja je za neke baštovane. Postoji mnogo prirodnih recepata i načina da ih se riješite, pa idemo na prvi. Sipajte 1 litru vode i u nju dodajte 3 kašike ricinusovog ulja. Dobro izmiješajte. Ovom tekućinom zalijte krtičnjake, a miris ulja odbit će krtice i one će napustiti dosadašnje stanište. Druga metoda je primjena praznih flaša. Skinite čep i ukopajte vrh prazne boce u otvor rova, a zvukovi iz okoliša i zvukovi vjetra koji će prolaziti kroz bocu otjerat će krtice s tog mjesta. Možete i sami proizvoditi zvukove udarcima u flašu. Možda će njezin odlazak potrajati, ali rezultati ne bi trebali izostati. Jako efikasna je i ova treća metoda. Zabodite željezne šipke u gomile i često ih udarajte čekićem. Buka i vibracije u tlu su neugodne za krtice. Ne mogu ih podnijeti i one napuštaju takva mjesta odlazeći na mirnije teritorije. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Sjeme je kao temelj vašeg vrta, a pravilno natapanje igra ključnu ulogu u postizanju snažnih i zdravih biljaka. Kroz jednostavnu, ali učinkovitu mješavinu koju vam donosim u današnjem videu, potičemo bržu klijavost, jačamo korijenov sistem i povećavamo otpornost biljke na vanjske uvjete. Pomiješat ćemo 1 kafenu kašiku sode bikarbone, 1 kafenu kašiku himalajske soli i 500 ml vode. Ova mješavina potiče brzo i ravnomjerno klijanje sjemena, što znači da će vaše biljke započeti svoj životni ciklus s većom vitalnošću. Ovi sastojci potiču i razvoj snažnijeg korijenovog sistema, pružajući vašim biljkama čvrst osnov za rast. Natapanje sjemena ovom mješavinom pojačava otpornost biljaka na bolesti i vanjske stresove, čineći ih otpornijim i dugovječnijim. Započnite svoj vrt snažno i osigurajte da svaka sjemenka ima najbolji mogući početak. Pridružite nam se u ovoj informativnoj avanturi i otkrijte kako stvoriti temelj za zdrav i plodonosan vrt. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno! Ako želite zaštititi vaše voćke od bolesti i raznih štetnika, a bez upotrebe hemijskih sredstava koji su jako štetni za naše zdravlje, onda je ovo video za vas. Voćke koje uzgajamo želimo da budu bezbjedne za naš organizam. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki naš novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Sada je vrijeme da krenemo u preventivnu borbu. Jedna od nezaobilaznih aktivnosti u voćnjacima velikog broja voćara tokom zimskih mjeseci je krečenje. Kada je pravo vrijeme za krečenje, zavisi od klimatskih faktora u samoj regiji. Mi to radimo na početku zime, kada opadne svo lišće, a drugi put na kraju zime kada su dani sunčani i topli, a temperatura iznad 0 stepeni. Tako i ovih dana krečimo naše voćke
jer želimo usporiti kretanje vegetacije minimum 10 dana, jer bijela boja reflektira sunčeve zrake i usporava kretanje vegetacije. Efikasno suzbija i mahovinu na stablima, djeluje dezinfekcijski, a također i kao repelent za glodavce. Kod mladih stabala koje nemaju još odebljalu koru, bijela boja mnogo znači i tokom ljetnih mjeseci, jer zbog refleksije sunčevih zraka sprječava ožegotine na kori, što je jako značajno u onim regijama sa vrućim ljetima. Krečenje je potrebno obavljati tokom suvih dana kada je temperatura zraka iznad 0 stepeni Celzijusa, jer u suprotnom vapnena opna mrzne i odvaja se od drveta. Krečenjem se ne obuhvata samo stablo, već i ramene grane prve etaže, pa čak je poželjno i nekih 20 do 30 cm iznad njih, naročito kod mladih voćki koštičavog voća. Isključivo se obavlja četkom kojom je potrebno dobro napuniti pukotine u kori i račve grana. Tokom krečenja smjesu je potrebno s vremena na vrijeme promiješati kako ne bi došlo do taloženja. Prilikom krečenja boja na stablu će biti prozračena jer je još uvijek vlažno, ali sušenjem će doći do pojave jače bijele boje. Smjesu za krečenje pravimo od živog kreča, ali se može koristiti i građevinsko vapno ili kreč. Koristimo i plavi kamen jer on uništava štetne gljivice, te ga obavezno koristimo u kombinaciji. Pa evo i recept kako smo pripremili ovaj premaz. U 5 litara vode rastvorili smo 50 grama plavog kamena i 20 grama kuhinske soli. Dodajemo oko 3 kg kreča. Potrebno je da dobijete konzistenciju kao na videu. Dragi prijatelji, nadam se da sam vam ovim videom pomogla i pojasnila zašto je krečenje voćaka jako važan korak za zdrave voćnjake. Ako imate dodatnih pitanja, ostavite ih u komentaru, a vi ovaj video pošaljite i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome! Proizvodnja rasada je vrlo bitan momenat u cijeloj tehnologiji povrtlarske proizvodnje i greške koje nastanu u samom početku ne mogu kasnije tehnološkim postupcima da budu ispravljene. Zato vam u ovom videu donosim savjet i tehniku za koju sam sigurna da ćete je nakon ovog videa i vi primjenjivati na svojim biljkama. Ne morate koristiti hemijska gnojiva za vaše biljke, dajte im potpuno prirodnu hranljivu tvar, a istovremeno ćete smanjiti otpad u vašoj kuhinji. Dragi prijatelji, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Na prirodan način osigurat ćemo našim biljkama izvor kalcija sa sporim oslobađanjem, kao i spriječiti određene štetočine i gljivične probleme. Jednostavno zdrobite čiste, suhe ljuske jaja i pomiješajte ih sa zemljom. Ljuske jaja možete i samljeti u fini prah, ali o tome ćemo govoriti u jednom od narednih videa. One su bogate kalcijum karbonatom, ključnim mineralom za jačanje ćelijskih zidova biljaka, kao i korijena, što je važno za brz i jak rast biljaka. Školjke također sadrže druge minerale koji pomažu biljkama da rastu, uključujući kalij, fosfor i magnezij. Zato su one efikasno i jeftino đubrivo za baštensko zemljište i sobne biljke. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama, a ako imate neko pitanje, slobodno ostavite u komentaru. Hvala vam puno na tome. Vrtlarska sezona polako počinje, zato napravite ovaj jako važan korak pri sjetvi sjemena. Ako ovaj prah dodate u zemlju, sigurna sam da ćete od danas, nakon ovog videa, ovo uvijek raditi.
Dragi prijatelji, prije nego vam kažemo o čemu se radi, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. U stvari, postoji trik za proizvodnju velikih količina proizvoda. Želim to podijeliti sa svojim prijateljima danas. Zato obratite pažnju na svaki savjet, svaku tehniku i svaki korak po korak, jer će od danas sve vaše biljke ubrzano rasti i primiti sve potrebne hranjive materije. Prije sjetve paprika, paradajza, krastavca, ali i ostalih kultura, potrebno je da poboljšamo kvalitet zemlje. Ne morate koristiti hemijska gnojiva za svoje biljke. Dajte im potpuno prirodnu hranjivu tvar. Proizvodnja rasada je vrlo bitan moment u cijeloj tehnologiji povrtlarske proizvodnje i greške koje nastanu u samom početku ne mogu kasnije tehnološkim postupcima da budu ispravljene. Zato na 5 kg zemlje dodajte 1 malu šolju škroba. Škrob se koristi kao sredstvo za poboljšavanje strukture zemljišta i zadržavanje vlage. Ali ovo nije sve. Biljke se moraju i dodatno prihranjivati. Predlažem vam 2 videa da pogledate. Prihrana biljaka sa korom od banana ili prihrana biljaka sa ljuskom od jaja. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Proizvodnja rasada je vrlo bitan moment u cijeloj tehnologiji povrtlarske proizvodnje i greške koje nastanu na samom početku ne mogu kasnije tehnološkim postupcima da budu ispravljene. Zato vam u ovom videu donosim savjet i tehniku za koju sam sigurna da ćete je nakon ovog videa i vi primjenjivati na svojim biljkama. Ne morate koristiti hemijska gnojiva za svoje biljke. Dajte im potpuno prirodnu hranjivu tvar, a istovremeno ćete smanjiti otpad u vašoj kuhinji. Dragi prijatelji, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Uvjerili smo se da je kora od krastavca pravo blago za naše biljke, zato kada gulite krastavce ne bacajte koru. Ona sadrži hranjive tvari poput kalija, magnezija, fosfora i drugih elemenata koji su korisni za rast biljaka. Operite kore krastavca kako biste uklonili bilo kakve ostatke pesticida ili nečistoće. Zatim ih stavite u posudu s vodom i ostavite da odstoji 30 dana. Fermentacija će pomoći razgradnji hranjivih sastojaka iz kore. Nakon što je voda od kore krastavca spremna, razrijedite je sa običnom vodom u omjeru 1:5. 1 litra vode od krastavca i 5 litara obične vode. Sada je možete koristiti za zalijevanje biljaka. Međutim, važno je ne koristiti previše ove vode jer to može dovesti do prekomjerne koncentracije soli u tlu što može oštetiti biljke. Najbolje je da biljke prihranjujete ovom tekućinom svakih 15 dana. Također, uvijek je dobro provjeriti reakciju biljaka na ovu vrstu prihrane jer neke biljke mogu reagovati negativno na visoke koncentracije određenih hranjivih tvari. Prijatelji, predlažem vam da pogledate i ova 2 videa, sjetva bijelog luka uz 2 tehnike namakanja i prihrana biljaka sa čajem od kamilice. Hvala vam puno na gledanju. Ne bacajte praznu bocu od jogurta. Najbolje gnojivo vrednije od zlata. Veliki dio baštovana, a i mladi vrtlari koji počinju da se bave uzgojom povrća, nisu upoznati sa temom koju vam donosim u današnjem videu. Zato, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na naš kanal kako biste pratili sve naše korisne savjete. Pa idemo u još jednu vrtlarsku avanturu. Vrtlarska sezona polako počinje i vrijeme je da našim biljkama poklonimo malo pažnje. Danas ću vam pokazati odličnu, a potpuno prirodnu tekućinu za koju sam sigurna da ćete je i vi nakon ovog videa primjenjivati na svojim biljkama. Pomoći će da mlade sadnice budu jake i zdrave, a zaštitit će biljke od patogenih mikroorganizama i raznih štetnika. Ne trošite novac na skupa đubriva jer su ona besplatno dostupna svuda oko nas.
Mi ovo radimo već nekoliko godina i ovim videom želimo da prezentujemo i vama. U čašu sipajte 2 decilitra tople vode. Dodajte 1 malu kašičicu sode bikarbone i dobro promiješajte. Ovu tekućinu prespite u praznu bocu od jogurta. Dobro promućkajte. Jogurt koji se nataložio na stijenki boce rastopit će se u vodi i sodi bikarboni. Dobili smo prirodno gnojivo koje je bogato kalijumom, kalcijumom, sumporom, fosforom, magnezijumom, bakrom, manganom, željezom i drugim elementima. Prilikom tretiranja biljaka po listu na površini se stvara tanki sloj koji štiti biljke od prodiranja patogenih mikroorganizama. Možete i zaliti biljku oko korijena. Savjetujem vam da ovu prihranu primjenjujete jednom mjesečno. Biljke koje su tretirane jogurtom imaju poboljšani imunitet, a jogurt povoljno utiče i na usvajanje i iskorištavanje hranjivih materija iz zemljišta. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na gledanju. Kao organski vrtlari, naš cilj je promovisati zdravlje biljaka. Ne možemo biljke prskati hemikalijama da bismo ih spasili, jer nam je cilj da imamo zdravo tlo i zdrave biljke. Da bismo bijelom luku stvorili povoljne uslove za njegov rast, za brzo nicanje i dobro razvijanje, a samim tim da bismo mu stvorili otpornost na zarazne bolesti i štetočine, mnogi poljoprivredni tehničari predlažu da bijeli luk namočimo prije sadnje. 1 kašiku sode bikarbone razmutite u 1 litri tople vode. Ostavite da se ohladi. U ohlađenoj tekućini čenove bijelog luka držite oko 30 minuta prije sjetve. Natapanje bijelog luka u sodu bikarbonu prije sadnje će poboljšati vaše češnjeve, ubiće bakterije i druge gljivične bolesti koje mogu utjecati na karanfilić. Također će eliminisati grinje koje se možda kriju u vašim režnjevima. Sa slike, ovo su režnjevi bijelog luka sa iste lukovice 7 dana nakon sadnje. Klinčić sa desne strane je prošao kroz namakanje sodom bikarbonom, a drugi nije. Kao što možete vidjeti, korijenje se razvija mnogo brže, što omogućava biljci da se ukorijeni i započne svoj ciklus rasta prije nego što nastupi zima. Nije obavezno potopiti bijeli luk prije sadnje. U stvari, postoji mnogo uspješnih uzgajivača bijelog luka koji ne učine ovaj korak i posade češnjeve pravo u zemlju i imaju prekrasan urod bijelog luka. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju. Još uvijek nije kasno da posijete sjeme paradajza, paprika, krastavca, patliđana, jer uz pomoć ove metode koju želim da podijelim sa svojim prijateljima, sjeme će nabubriti i proklijati za 2 do 3 dana. Ja imam nekoliko sorti starih sjemena paprika i paradajza koje čuvam godinama i sadim ih na ovaj način. Sjeme stavim u teglu. Dodam kašiku meda. Prirodni med sadrži enzime i hranljive tvari koje potiču klijanje sjemena. Dodajem i 1 kašiku prirodnog jabukovog sirćeta. Sirće će pomoći u uklanjanju nečistoća s površine sjemena i ukloniti sve eventualne mikroorganizme i štetočine koje mogu smanjiti kvalitetu sjemena ili čak uništiti cjelokupni usjev. Sipamo i toplo mlijeko. Mlijeko mora biti toplo kako bi moglo da razbije tvrdi sloj sjemena i da njegov rast bude povoljan. Mlijeko sadrži proteine i druge hranjive tvari koje mogu potaknuti rast biljaka. Ostavite sjeme da odstoji u ovoj tekućini od 12 do 24 sata, nikako duže. Zatim sjeme posadite i zalijte sa odstajalom vodom.
Prekrijte sa prozirnom folijom dok biljka ne nikne, a zatim odstranite foliju i biljku stavite na toplo i svjetlo mjesto, najbolje na klupici prozora ili na nekom drugom mjestu gdje dopiru sunčevi zraci. Dragi prijatelji, pogledajte i ovaj video o odličnoj prihrani za biljke sa korom od naranče i video o magičnom prahu koji će poboljšati strukturu zemlje. I naravno, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno! Nikada nećete pronaći taj slatki ukus jagode tako dobar kao onu koju ste sami uzgojili ili ubrali iz svoje bašte. Zašto? Šećer u bobicama pretvara se u skrob ubrzo nakon što se ubere. Prije nego vam pokažem odličnu organsku prihranu za jagode, važno je da znate i sljedeće. Baštenske jagode su obično mnogo slađe i sočnije nego što možete pronaći u trgovinama. Jagode su trajnice pa će se vraćati iz godine u godinu. Osim toga, lako će rasti gdje god postoji vanjski prostor i u gotovo svakoj klimi ili tlu, od vrtnih gredica preko saksija do visećih košara. Biljke jagode zahtijevaju 6 do 10 sati direktne sunčeve svjetlosti dnevno, pa odaberite sunčano mjesto za njihov uzgoj. Da biste osigurali snažan početak, prije sadnje dodajte nekoliko kanti dobro istrulog stajnjaka, možete koristiti baštenski kompost. Nemojte jagode saditi na lokaciji na kojoj su nedavno bili paradajz, paprika ili patliđan. Također imajte na umu da su jagode i bijeli luk dobri saputnici za sadnju, pa posadite bijeli luk kraj jagoda i spriječite štetočine poput paukove grinje. Napravite rupe za sadnju dovoljno duboko i široko da prime cijeli korijenov sistem bez savijanja. Međutim, nemojte saditi previše duboko. Korijenje treba pokriti, ali krošnja treba biti tačno na površini tla. Veoma je važno da ne zakopate krunu, onaj centralni pupoljak biljke, jer bi ona mogla istrunuti. Listovi, cvijeće i plodovi moraju biti izloženi svjetlosti i svježem zraku. Veliki savjet kod jagoda je da ih dobro zalijevate dok puštaju korijenje i tokom suvog vremena. Vlaga je nevjerovatno važna zbog plitkog korijena. Biljke jagode trebaju puno vode kada se trzači i cvjetovi razvijaju i ponovo u kasno ljeto kada su biljke potpuno zrele i spremaju se za zimsko mirovanje. Držite gredice za jagode malčirane kako biste smanjili potrebe za vodom i invaziju korova. Bilo koja vrsta malča, od crne plastike do borove slame do usitnjenog lišća, održavat će tlo vlažnim, a biljke čistima. Da biste napravili odličnu organsku prihranu za vaše jagode, izrendajte 1 krompir. Dodajte 1 rendanu mrkvu i 1 litru vrele vode. Nakon 24 sata procijedite i razblažite sa 5 litara vode. Ova prihrana je bogata kalijumom koji potiče razvoj i otvaranje cvjetova, uspješno oprašivanje i formiranje plodova, otpornost na stresne uslove poput suše, visokih temperatura ili bolesti i poboljšava kvalitetu jagoda, uključujući veličinu, boju i okus. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Zbog mnogih pitanja koje smo dobili vezano za pojavu mrava i lisnih uši u voćnjacima i povrtnjacima, u ovom videu pokazat ću vam jednostavan način kako lako riješiti taj problem. Ne trošite novac na nezdrave hemikalije jer svuda oko nas se nalaze idealna, neškodljiva rješenja. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam. Pojava mrava i lisnih ušiju najčešće je vezana jedna za drugu upravo iz razloga jer mravi preko lisnih ušiju dolaze do hrane. Najbolji tretman za uklanjanje i mrava i ušiju jeste tretman protiv ušiju.
Taj tretman treba odraditi na početku vegetacije, to jest preventivno. U ovom videu nije nam cilj da ubijemo mrave, nego da ih zaustavimo. Mravi raspoređuju biljne uši po biljkama i svakodnevno se vraćaju da se na njima hrane. Biljne uši su mravima važne zbog medne rose koju luče. Naime, one se hrane šećerom i izlučuju ga u obliku kapljice. Te kapljice mravi koriste u svojoj ishrani. Vrtni mravi povećavaju plodnost zemljišta. Sadržaj kalija u zemljištu gdje je mravinjak povećava se 2 puta, a sadržaj fosfora i do 10 puta. Ako ste primijetili mrave u dvorištu, vrtu ili voćnjaku, važno je reagovati odmah. Cilj nam je zaustaviti kretanje mrava na stablu. Ako postavite dvostranu ljepljivu traku oko stabla vaše voćke, uradili ste pravu stvar. Mravi će doći do trake, ali se neće usuditi preći preko nje. Ono što je važno je da ne zaboravite promijeniti traku na stablu barem svaki mjesec. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome. Prijatelji, pozdravljam vas. U ovom videu govorimo o jednostavnom i jeftinom načinu prihrane vaših biljaka. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce obavještenju za novi video. Potpuno je besplatno. Hvala vam. Lovorov list je jedna od najpoznatijih biljaka u svijetu. Ona je poznata po svojim ljekovitim svojstvima i koristi se u prihrani biljaka kao prirodni izvor hranljivih tvari. Lovorov list je bogat esencijalnim ili eteričnim uljem, a miris eteričnih ulja prisutnih u lovorovom listu može djelovati kao prirodni insekticid, odbijajući neke insekte i štetočine. Postavljanje suhog lovorovog lista oko biljaka može pomoći u održavanju nekih štetnika podalje od biljke. Eterična ulja u lovorovom lišću imaju antimikrobna svojstva koja mogu pomoći u suzbijanju nekih gljivičnih oboljenja biljaka. Dodavanje sitno sjeckanog lovorovog lišća u tlo može pružiti određenu razinu zaštite od gljivičnih infekcija. Među mineralima prisutnim u lovorovom listu su kalcij, magnezij, kalij, mangan i željezo. Lovorov list se često koristi u prihrani biljaka kao tekuće gnojivo. Postoji nekoliko načina na koji se čaj od lovorovog lista može primijeniti na biljke, uključujući zalijevanje tla i prskanje lišća. Ovaj čaj pomaže u poboljšavanju rasta i razvoja biljaka. U 200 ml proključale vode dodajte 2 lovorova lista. Kuhajte oko 10 minuta. Na kraju razblažite još sa 1 litrom vode i zalijevajte biljke svakih mjesec dana. Ovaj čaj je izuzetno koristan za biljke koje su pod stresom jer pomaže u poboljšavanju otpornosti biljaka na različite štetnike i bolesti. Prihrana biljaka sa ovim čajem je jednostavan i jeftin način da se vaše biljke hrane hranjivim tvarima. Kada koristite čaj za prihranu biljaka, uvijek pazite na količinu koju koristite i koliko često primjenjujete ovu metodu. Previše hranjivih tvari može biti štetno za biljke. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na gledanju. Prijatelji, pozdravljam vas. Nema ništa iritantnije nego kad komarci počnu da tretiraju naše tijelo kao švedski sto. U ljetnim danima zbog češćeg boravka na otvorenom neophodno je da se zaštitimo od insekata, posebno od komaraca. Pored toga što su dosadni, komarci mogu da budu i veoma opasni i da prenesu brojne bolesti. Ukoliko ste pobornik prirodnih preparata koji su potpuno neškodljivi za zdravlje, možete ih napraviti sami u svom domu. Prirodna sredstva protiv komaraca jednako su djelotvorna kao i komercijalni repelenti. Bosiljak je biljka koje su još i naše bake upotrebljavale.
Odlična biljka u borbi protiv komaraca je bosiljak. On će držati komarce podalje od vas, posebno kad rukom pređete preko vrha biljke, jer se tad oslobađaju eterična ulja iz biljke, pa insekti počnu da bježe. Ujedno bosiljak je izvanredan i kao repelent koji se nanosi na kožu. Potrebna vam je šaka svježih listića bosiljka, 100 ml vode i 50 ml vodke. Stavite vodu da provri pa je skinite sa šporeta. Prelijte preko svježeg bosiljka, poklopite posudu i ostavite da odstoji 4 sata. Zatim procijedite, u tečnost dodajte vodku, sipajte sve u flašicu sa raspršivačem, dobro promućkajte i prskajte se dobijenim prirodnim repelentom. Dragi prijatelji, podijelite ovaj sadržaj sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam!